zdravo i dobrodošli na ZAD. Dole ispod piše e, na Twitchu pogrešan naziv videa, tako da nemojte mojete obraćati pažnju. Danas je drugi čas e, SEO Audita. Jučer smo krenuli da radimo SEO Audit. Danas ćemo da nastavimo s tim. E, sad da upalimo ove naše džiđe. E, Hvala svima koji su nam se opet pridružili. Ne bih puno vremena gubio na sve ostalo. Znate već kako nas možete podržati. Ako ne, gledate ove linkove s ove strane. I informišite se. Ako ste novi, pogledat ćete vjerojatno koji stariji klip pa će vam biti sve jasno. Mm, jučer smo objavili Facebook grupu za one koji su subscriberi na Twitchu, dakle plaćaju i za one koji su donirali na Paypalu. Ta grupa se može, do nje se može doći putem ovog linka. Evo stavit ću ga na chat I onda krećemo odmah dalje. Ko se nije prijavio, nek se tu prijavi a zaslužuje dakle samo ko ima subscribe na Twitchu ili PayPal donaciju e, i tu može se ubaciti u tu grupu e, navedite ili Twitch ili PayPal jedno od to dvoje gdje ste već e, donirali pa ćemo vas spustiti u grupu onaj ko ne ispuni to ne može doći u grupu vidio sam da su neki pozvali neke ljude u grupu ne znam ti ni ja ali nisu ispunjeni ta polja i nebitno znao vas, ne znao vas, neću nikog pustiti dok ne ukuca onda prave podatke, a neki od vas nismo još pregledali, nismo još sve odobrili, tako da ćemo damir i ja se potruditi nakon ovog časa da sjednemo i da poklikamo svi koji se prijavili, tako da budite dobri pa tokom ovog časa to obavite. Dobro, gasim ovo. Idemo odmah, dakle, na rad. E, jučer smo stigli do dijela o potencijalu, je li tako? Znači, naveli smo klijentu e, sve stvari kako smo zatekli stanje. Dakle, rekli smo analiza trenutnog stanja. Definisali smo šta je cilj, po čemu se damo mjeriti. I e, onda... Smo klijentu poslali upit i rekli da bi nam pot, bila potrebna Google Search konzola, Google Analytics, da malo povjerimo, da vidimo da možemo da odlučimo. I to se desilo. Oni su meni poslali Search konzolu i Analytics, pa ćemo kasnije pogledati u to. E, da bismo razumjeli bolje potencijal, dobro je da pogledamo u Analytics šta to zapravo donosi prodaje uđemo u Google Analytics od klijenta i pod konverzijama imamo ovdje golove, dakle ciljeve i Ciljevi su definisani, mogu se definisati u admin meniju. Ovdje je definisana su dva gola, dva cilja, purchase i naručba. Što je jedno te isto, nisam sad baš pitao ovo klijenta, mislim, jel, znamo se od juče, dobrovoljno se čovjek prijavio. Nisam ga baš pitao koja je razlika između ova dva, ali E, možemo da vidimo mm, da koje landing page on dođe, dakle, kada konvertuje, a ovdje imamo source medium, možemo vidjeti odakle. I vidimo da organski dođe pet ljudi, direktno jedno. Ovo, naravno, sedam dana nam premalo, pa ćemo uzeti, recimo, zadnji 30 dana da vidimo kakva je situacija. Zadnji 30 dana imamo 38 konverzija, kao što vidite nisu definisani vrijednosti konverzija tako da ne znamo onaj um, koliko je vrijedla narudžba ali možemo da vidimo da se donosi u ovom slučaju uh, veliki broj konverzija 65% a conversion rate je minimalan sa 0,3%. Da bismo uradili neki pregled, možemo klijentu nešto konkretno reći, stavit ćemo ovdje prvi i prvi, kažem od početka godine do danas, nekako je, e, ima više podataka, i vidimo da od 149 konverzija imamo 117 preko google -a. To je dovoljno da... E, Ukažemo na to. Također, dao ovaj je pristup u Google Search konzoli, ove stvari ću ugasti i kao što vidite, kao uvijek, ljubičasta su impresije, plave su klikovi i vidimo da u zadnjih 30 dana to poprilično konstantno ide, a hajmo staviti ovdje, da, ovo zadnjih 3 mjeseca i ovdje ćemo staviti samo od početka godine da imamo neki pregled. Evo od početka godine ova stranica je imala 44.000 klikova. Sjećate se da glavno oružje za sve ove stranice jesu blok članci. I ovdje vidimo sad koji keyword imaju najviše klikova, poredano je po klikovima. Znači ovo je ono što je uspješno, a možemo kasnije porediti po impresijama, a vidjeti da imamo malo klikova, to su nam jeli šanse. Ili u, u ovome... Semrašu Možemo pogledati koje pozicije to zaobuzimamo e, na drugoj stranci i sa njima se zabaviti. Ali jedno pojedno, znači tu govorimo o potencijalu. Ovdje samo da vidimo, da se uvjerimo u ono što smo već pretpostavili. Keywordi koji se vežu za ovu strancu, uglavnom nešto oko rujevine, e, brekinja i sve ostalo je sve rujevina. Znači samo jedan keyword u raznim kombinacijama donosi jako mnogo saobraćaja oprostite opet na ovoj alergiji, ali tako je kako je. Da odemo na stranice i da vidimo koje to stranice su zaslužne za posjete. Vidimo da jedna jedina stranca, to je članak o Rujevini, nosi 26.000 posjeta, što je više od pola. Posjeta čitavog sajta vodi jedan članak. Jedan članak to donosi. Sad je pitanje koliko ljudi je iz tog članka konvertovalo. Ako ovdje pogledamo organic, možemo dodati e, dimenziju da vidimo koji je to... E, koji je to website? Sada vidim kako to... E, evo, ima referrals. E sad, imamo... Brr, kod konverzija, da pogledamo još jednom, imamo ovaj funnel visualization. Da vidimo kako su došli. I vidimo da nemamo nešto posebno ovdje podataka, reverse goal, kaže nam samo Google, možemo Google otključati, ne možemo, znači vraćamo se na ovaj naš omiljeni. E, I možemo vidjeti da nije stepo, step treći ovdje tek e, urađen. E sad ako uzmemo, znači ovo je pregled kojem vidimo koji su koraci bili prije toga. I neki od tih koraka vidimo da su blog rujevina, blog rujevina, ostalo not set, znači e, nije pokupio, nije dobro učitao e, ili e, je bilo, ne, ne postoji taj korak ispred. Znači ovu, u dva koraka su ljudi, ljudi zav, uglavnom završavali preko, e, preko Google-a. Mislim da se ovdje može još, e, može se suziti na... Hmm, Du, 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 du. Zašto ne može metrika? Ima način da se, da se pokaže da li je to u Google ili nije, ali ovdje možemo vidjeti. Dakle, ako je došao preko blog Rujevine, onda je vjerovatno preko google došao. Ovo su direktni ulazi, entrance, znači direktni ulaz ukucao direktno i onda kupi ove stvari. Vidimo da mnogi ljudi dođu, kako bi rekao, ponovo naručuju, a da blog rujevina od ovih ostalih narudžbi koji ima jako puno nosi dobar dio e, konverzija. Hajmo sad to po što imaju samo sto i nešto konverzija. <tosti> Oprostite. E, da vidimo da poredamo po ovom stepu. Vidimo da i slatki Pelin Beirutan, da je taj e, jako dobar landing page, da je donio nekoliko konverzija. Brekin je također, za nju znamo. Eliksir za želudac. Naruđbe. I evo rujevine. Rujevina na kraju sa 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 20, 20 23 konverzije. Evo. Nije. 15 konverzija. 15 konverzija odavde prema dole. E, dakle, da čine jednu desetinu konverzija, jel? Malo, ja, jednu desetinu konverzija e, čine e, konverzije koje dođu preko google samo na članak rujevena. Zašto ovo sad gledam da se uvjerim u ovo? Hoću da se uvjerim, da kažem klijentu, slušaj, ne samo da ti e, blog članci te vrste donose e, posjete, i ne i samo hodaju po stranci, informišu se, nego i kupuju. Dakle, ta taktika ti nije loša. Znači, pored naravno što optimiraš za shop, dobar ti je i ovaj dio za blog. I možemo trenutno reći da je taj dio puno bolji od ovog drugog dijela, tako da trebamo se iskoncentrisati da što više napišemo kvalitetnih blog članaka, a potom da se pobrinemo za shop da bude u redu, da imamo neku okvirnu cifru. E, sad možemo, pošto smo pogledali o čemu se radi i znamo te stvari, idemo sad da pišemo. Potencijal, znači, trenutno, trenutno najviše posjeti. Ja ću sad opet pisat, a šutit da brže završim. Dakle, dobro je, za, dakle, trenut najviše posjed donosi kivot kombinacije strujevina, što je tačno, što čini eto skoro 60% ukupnih posjeta, tu je ujedno i dobro i loše. Sad objašnjamo. Dobro je zato što pokazuje da takve vrste blog članci nam u mogu donijeti mnogo više posjeta i da konkurencija nije jaka, objasnimo šta, nisu potvrbeni dodatni backlinkom da osiguramo pozicije, zarez što može biti poskupo, A, možemo i odmah ovdje, ali loše. E, dakle, moramo klijentu, on, klijent želi samo čuti poentu. Znači, ne želi on sad neki listing koliko tačno posto koji landing page to, nek želi da čuje poentu. Poenta u ovom slučaju je da smo identifikovali da nema puno ključnih riječi za koji ima dobar ranking, a za one koji ima je odličan ranking, vuče puno posjeta. I ne, loše pri tome je što smo ovisno, ovisni o tom keywordu, i u tom segmentu moramo se pojačati, moramo popraviti te stvari da ne bismo bili toliko ovisni. Na kraju krajeva, treba i popraviti da ne budeš ovisan od Google samo o tom sam prije 6 godina snimao onaj video koji ima na YouTube kanalu zove se Sistemne Neovisnosti. Jako je bitno da vaš biznis, online biznis ne zavisi samo od jednog izvora, samo od Facebooka, samo od Instagrama, samo od email marketinga, samo od oglašavanja na portalima, samo od nekog partnerstva i na kraju samo od Googlea. Nije dobro. E, jer uvijek se može nešto tu desiti, e, pogotovo ako govorimo o SEO, -u, možemo nekom sitnom greškicom da napravimo poveliku štetu. Mm. Idemo sad dalje, sad moramo uvesti nekako klijenta u to da mu shop nije optimalan, ne degradirajući ga jer nema potrebe da ga degradiramo, treba ga ohrabriti jer je dobro krenuo i treba dalje da nastavi da vidimo malo još šta tu možemo reći. Možemo po ovome shop vidjeti koliko je zapravo. Možemo ovdje filtrirati, kažemo stranica e, koja sadrži u sebi shop. Da vidimo koliko imamo. Tu imamo jako dosta toga. 293 keyworda. Hajde da to nekako... Mm, Pokušavamo sabrati. Zašto ovdje? Aha, gore eksport su pomjerili. Da eksportiramo ovaj dio u Google tabelu da otprilike znamo i taj podatak. Onda ću se osvrnuti na konverzije jer to je KPI, držim se KPI koji sam sam sebi postavio vidimo da su ovdje sad opet svi ovi. Nije samo selekcija. Dobro, onda ćemo sami sebi iskopirati. I to može malo je duže, ali ćemo doći do rezultata istog. Znači možete ovako stvari tamo vama kopirati. Aha, evo, ovdje ima po strancama. E, može ovako. Samo da pokažem šta bilo kad bi zalijepio. E, opet bi se to nekako sredilo. Evo, vidite. Ne moram zapravo ništa drugo raditi. Samo ću ovdje... E, ne trebam čak ni filter. Dođem na kraj. Samo saberem broj e, posjeta. E, sad sam napravio grešku. Idemo ponovo pravim se pametan, idemo pješke. Jer zadnje polje, evo ga. I ukupno imamo 9571 kroz naših bajnih 44000, jel? Tako bilo. Ajmo nazad gore, jest 44000 i ovdje imamo 9500. 21,5%. Dobro, znači... Da li možemo ovdje vidjeti... Da li je više proizvoda ili kategorija. Pa ne možemo zato što nemaju ono znate slash C za kategoriju i slash P za proizvod. Eto zašto ga treba staviti. Evo prvi, prvi korak u kojem bi bila analiza mnogo lakša. Dobro, nećemo se s tim zamarati jer ćemo pojedinačno svaki tip strance proći. Drugi izvor posjeta jeste što? I proizvodi donose, donose nešto više od 20% posjeta sa, sa googlea Uvijek pišite Google, ne pretraživač, jer radite samo Google. Može biti da niste vidjeli koliko ima na Bingu i Yahoo. Tako da radi ostaviti na pištu uvijek Google. I proizvodi nešto više sa, sa Dok e, ukupno, ukupno učešće... E, učešće... Učešće da učešće uh, u transakcijskom transakcijskom dijelu uh, iznosi šta smo rekli dakle imamo koliko aha imamo Sad ne znamo koliko od njih organski, to moramo se vratiti na overview i možemo reći da od 79%, znači imamo 79%, učešće iznosi 7, skoro 80%. Što znači da je Google glavni izvor konverzija za ovu stranicu. Uh, čak blog članci imaju neočekivan broj uh, transakcija, transakcija koje uslijede nakon uh, posjete nekih od blog članaka, a tu opet prednjači blok članak o rujevini e dobro Evo. treća stvar koju vrijedi napomenuti vrijedi napomenuti, napomenuti jeste da imamo mnogo imamo malo veći broj kivorda koji se nalazi na drugoj stranici Googlea što predstavlja enorman enorman potencijal potencijal i olakšava nam prioriziranje unutar budućih, budućih zadataka. Ne osvrćući se na taj dio, bitno je spomenuti da svaki tip stranice je potrebno ispraviti da bi, da bi kroz Optimiz tehničku optimizaciju, tehničku optimizaciju, to jest on page faktore, on page faktore uh, došli do boljih temelja, SEO temelja, SEO temelja. Uh, uzimajući u obzir, u obzir da uh, već postojeći, postojeći blok članci bez dodatnog eksternog, to jest to jest off page u zagrade link building napora može napora smo došli na neke od top pozicija mm, e, velika je vjerojatnoća da uz dobre se temelje i dorađivanje e, tekstova na blogovima kategorijama podkategorijama i proizvodima možemo dostići zavidne Ciljeve to podrazumijeva, podrazumijeva. E, I pisanje novih tekstova. E, prije svega, prije svega e, kvalitetnih i dužih blog članaka. uz pravilno raspoređivanje link džusa, džusa kroz dodat, kroz jednostavan, jednostavan, vidite šta radim, koristim jezip, jezik koji će klijentu olakšati da donese odluku da to uradi. Dakle, šta smo zaključili? Imamo, dakle, postojeće pozicije, imamo dosta na drugoj stranci, vidimo da ove koji su na prvoj stranci nisu, nema nešto backlinkova, čitav sajt nema nešto backlinkova, ukupno nekih 18 da vrijedi ih spomenuti. I e, e, možemo tu reći da, pošto su ovi članci već uspjeli, da mislimo da možemo uz dodatne članke proći. I vidjeli smo da imamo proizvode koji nemaju opisa i vidjeli smo blok članke koji fali. Znači nekih 40 člana koje oni imaju je nije dovoljno potrebno je se više posjetiti i kvalitetnije uraditi. Jer to bi bio neki SEO briefing koji bi trebalo dostaviti za određene tekstove nakon toga. Ovdje možemo reći pokazati par VDF i IDF analiza, to ćemo raditi za drugu stranicu, zašto taj članak nije još u top 10 i kako njega bi trebalo doraditi da dosegnemo te stvari. Jednu stvar smo zaboravili ovdje napomenuti kod Uh, uh, analize stanja, dopisat ću sada uh, analizom backlinkova. Backlinkova uh, ustanovili smo da nemamo zavidan broj backlinkova, ali da je za trenutno stanje sasvim ok, posebno uh, Uživajući u činjenici, činjenici da e, nemamo negativnih, to jest toksičnih, toksičnih backlinkova. E, to sam ovdje malo prije pogledao. Znači, ako odemo na backlink analizu. Evo je ovdje. I odemo na ovih 29 domena. Poredamo po authority skoru, Vidimo da i ove najgore strance sa malim nisu neke loše. Znači ima tu možda jedna dvije strance koje su viška, ali u suštini ništa ono što škodi i što je toksično što bi trebalo ukloniti, znači taj dio posla nemamo. Bitno je to napomenuti jer drugi SEO auditi će imati problema i na tom mjestu treba napomenuti, reći ukoliko imamo, izanalizirali smo da imamo loši linkova, treba ovdje napisati i reći da ćemo to počistiti tako što će disavov file koji mi kačimo uz SEO audit dignuti na Google, to jest vi ćete dići za njih na Google Search konzolu. Uspravnju raspoređivanje link džusa kroz jednostavan element kao pri footer. Objasnimo šta je to footer prije footera. E, možemo osnažiti, osnažiti, možemo, možemo osnažiti e, landing pageve koji su knap prije ulaska u top 10 to su sljedeći sljedeći keywordovi keywordci, keywordovi sve to ne igra ulogu na kraju za implementaciju da li je moj pravopis tačan ili ne bitno je da se uradi ajmo vidjeti uh, ponovo domain overview i tu vidimo ove distribucije i idemo na ovih 12 pozicija koje nude šansu. On mene odprivacio na Hrvatsku, mene Hrvatska, nego ovo je put Bosna. I vidimo da njih ima, koliko smo ovo našli, 28, od 11 do 20. Evo, sad bi ovo lijepo bilo e, izvući. Samo gledam nakon šta ima u tabeli. E, Svejedno, evo može Excel i da vidite kako ću sad Excel opet ovdje ubaciti sve to toliko je jednostavno. Ja nemam Excela, zato ga ne mogu ni otvrtiti. Niti ja to koristim godinama. E, da. I evo ga rješeno. Tu imamo dakle key, key koji su na kojoj smo poziciji i koji je URL. To nam treba i search volume možemo ostaviti, ovo ostalo ćemo izbrisati. Ovo ostalo nas ne interesuje. U ovom klijentu, u SEO Junior, ovom auditu, ne bi sad pisao featured snippetima i to, nek ćemo doći na proizvode, doćemo na kategorije, pa ćemo ne predložiti da se ubace neki od snipeta. Ne bih klijenta na ovom mjestu e, s tim opterećavao, nek samo mu rekao, gleda, imamo toliko pozicija, tako dalje. Ovi što imaju po 10 posjeta i to njih bih maknuo. Znači idemo search i ovdje ćemo reći e, Evo možemo i poklikat čak ove 10, 20, 70 i ostaviti samo ove. Ovdje ćemo izmijeniti e, neki od takvih, neki od takvih keywordova su sljedeći. Inače, naučio sam da sljedeći se ne piše sa i, pa sad meni samom smeta kad napišem, pogotovo kad neko drugi napiše, ali eto, jedan čas domaćeg jezika. Sreća u Srbiji je na ekavci, ali mi vamo moramo paziti, znači je sljedeći, nije sljedeći, jer sljedeći je samo kad slijediš nešto. Znači je sljedeći četvrtak, a nije sljedeći četvrtak. Tako se ja nekako upamtio. Dobro, neki od takvih kivora sljedeći. Ispravio sam da kažem neki, a ne svi, da ne bi kasnije neko pomislio da sam naveo sve. I poredat ćemo i po poziciji. Neko ostane ovako. I ubacit ćemo u SEO Audit. I on me ovdje pita, hoću li povezati s onom Google Sheets tabelom ili ne? Neću, samo ću ubaciti. Evo je, gotova. Taman je fino zauzela prostora i ovdje sad možemo pregledat koji isto, znači slatki pelin, on je i bio nekad, očigledno u top 10 med borove iglice. Ovo sve se isplati bort. I ova herba vita, čaj, verem, i on je e, jako bitno, jako bitno. Evo, možemo dole napisati isto neki od ovih od ovih keyworda su već bili u top 10 i donosili prodaje. To je donosili konverzije. konverzije. Pogledat ćemo kasnije detaljnije svaki od spomenutih pomenutih URL-ova i preporučiti koje mjere su potrebne da bi se postigla, postigao bolji ranking ili bolja pozicija. Bolji ranking na Google. Google. Eh, Zajednički. Eh, zajedno ovi URL-ovi će se kasnije sa kasnije nalaziti u futeru, u prifuteru. Htio sam napisati sa money keyword anchor tekstom, ali to nije bitno. Mi ćemo njemu navesti šta da dobaci, do, do ubaci u prifuter da bi se to desilo. Od ove promjene očekujemo jako brze rezultate, zato pri implementaciji, implementaciji, E, ovaj, e, ovaj zadatak ima prioritet. Dobro. E, šta možemo još reći o potencijalu? Ajmo pogledati sad brzinu učitavanja strance da vidimo da li tu možemo nešto pomaći. Uzet ćemo prije svega neki od ovih, jer e, će u budućnosti donositi mnoge posjete, a možemo odmah krenuti malo sa analizom. Slatki pelin čaj, ovo kad imate instalirano, onda vam se ovo pojavi, dobro. Slatki pelin čaj, vidimo isto da pff, nije neka cijena, da vidimo šta dalje ima. Kukuruzna svila, dvije marke 20, isto ništa posebno. Med borove iglice je bio, jel, 15 maraka, jel, liko za ovaj blok članak. Odlično, možemo na osnovu njega pokazati šta putem VDF i IDF analize se može uraći 14 maraka. Med borove iglice i šta se još ponavlja ovdje? Sjeme, koprive, crn, herbalitas, čaj, vrkuta, ništa. Dobro. Ajde da pogledamo ovaj med borove iglice kako se brzo učitava. Ja ću sad iskoristiti ovdje Lighthouse, pritisneću, a ću na web page test da odradim mobilnu verziju. Kao uvijek, Apple iPhone 7 Plus, hajde. Dobro, pending test, ne treba, evo ga, može ovaj. D, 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 -d. ajde. Da vidimo šta Lightfoss kaže dok ovo se odradi, returned error. Ajmo ponovo, zašto mi je napokazao error? Samo ukratko da riješim alergiju, pa ćemo nastaviti. Vidimo da sad nestade ova, e, pisalo je error 500, znači server ne da da Google bot ovdje uđe i nešto uradi. E, imaju jako čudne postavke, e, ako probate dakle ovu strancu ba u sitebalbu, jel tako, sitebalbu su neki od vas instalirali, trial verziju, neki nisu. E, dobit ćete određen graf, samo da vidim da li je ovaj moj graf gotov, E, nije, ni on još gotov Tako da e, Uglavnom primijetit ćete Ako pošaljete site bulb tamo e, Na taj site e, Da će side bulb vratiti Neki error da neće moći urati Crawling To je zato što vam je kao e, HTTP header Postavljen e, site bulb bot A ne google bot Morate simulirati google bota a uh, ovdje vidi, ov, zaštitili su neki razlog ovaj server toliko da ne možeš čak ni Lighthouse bota poslati na njega. Tako da idemo na web page test koji također uh, nema nekih rezultata. To je divno, zar ne? E zato vam potrebni su vam alati koje smo spominjali kao sidebalbu. Side balbu to možete uh, namjestiti. E sad, E, ja sam se vamo pozabavio sa svojim alatom, sa ovom strancom, međutim došlo je do 99% i nešto čeka. Da vidim ja ako pauziram, mogu li ja odmah napraviti izgled strancije. Mogu. E, sad kako da to bacim tamo u ekran, evo radit ću ovako. Znači, ovako njemu stranca izgleda, gledajte ovo. Znači, to je ono što Google vidi. Vidite da imamo mnogo, mnogo no indeksa i da imamo dva paralelna svijeta. Imamo HTTPS, imamo vamo Shop. Dve, dva entiteta za koji se ne zna koji je veći, tačno. Imamo brekinja koja je, očigledno, iz nje ide mnogo linkova. Zašto ide mnogo linkova? Jer posjete dolaze na brekinju, vjerovatno. Abexo tablete, i šta je ovo? Dobro. Ovo ćete isto dobiti sa side balbom. ja sam samo iskoristio svoj alat. E, pa, uzet ću ovu sliku i, i nju možemo iskoristiti. Ono što sam gledao jeste, htio da proverim jeste page speed. Sad ovaj alat meni mjeri page speed. E, pa ćemo se e, sutra pozabaviti page speedom, jer ja ne znam jesam sam sad uključio da mi radi page speed, samo da vidim jesam. Onda ću ga otvoriti, mm, du, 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 samo da vidim gdje. Evo ga. E, čak ni ovaj moj alat da vidim, jesam mu to uopšte, da traži page speed, samo malo. Mm -hmm size rendering Ništa, ja ću sutra pogledat, ali odlično da nam je se ovo desilo. Znači, u pomoću side balba možete dobiti te testove, a putem ovih botova ne možete. E, dakle, jako je bitno onda iskoristiti site da nam dadne tačne informacije, inače bi sad ovo kopirao. To je jedan od potencijala. Drugi potencijal je ovo što sam sad spomenuo i možemo reći da um, uh, jedan od glavnih problema kompletnog, kompletnog web sajta uh, kakva je razlika između web sajta i web strance, da to, to se nažalost uči samo na fakultetu iako je glupo, website je sve obuhvat. znači čitavo sve, sve ono, ono znači svi landing page i home page za, uh, zajedno, <gledajno> daju onaj website. A web stranca je sinonim za landing page. E, tako je po, na engleskom također i na njemačkom. E, tako da ja koristim website u smislu čitava stranca. Ja mi gledam prvo sajta, e, jeste da je Uh, iz ugla Google bota, to jest robota koji analizira, analizira uh, stanje na stranici, malo pojasnite klijentu, um, ova stranica jako raštrkana, raštrkana i nema pravilno raspoređen link Juice, što može biti, što je često, nije može biti što je često, kočnica za e, mnogo bolji ranking. I zakačimo e, mapu, ovako Google bot vidi strukturu našeg web sajta. Neđe pišem sajt, neđe site, pa crtica A i tako. Ovdje vam još jednom kažem, znači nije potrebno biti perfekcionista nešto u gramatici i u čemu sve već ne. Treba pisati razumljivo, ali ne moraš biti neki gramar naciji, kako kažu englezi. Bitno je da se razumije šta, treba, šta trebaju uraditi, u čemu je problem i tako dalje. Ali jasno mora biti, a ne komplikovane rečenice koje ni vi sami ne razumijete. Evo ga. Dobro. Dodatno uočavamo, uočavamo u zagradi crvene, crvene tačke da imamo mnogo stranica za koje mi sami kažemo da ne želimo da budu indeksirane u Google u Google. Sad ćemo provjeriti da li je to e, namjerno ili nenamjerno. Sad ću ponovo otvoriti ovu mapu pa ćemo klikati po ovim e, tačkama. E, prije svega, evo, šta je sad ovo? Imamo ovaj čudni URL, vidite, koji vodi u shop. Znači imamo shop tu, Imamo Biomed ovdje i to. Dobro. Znači link u shop je jako čudan. E, što jeste, to sam primijetio pri analizi. On je u meniju, u nalogu napravljen ovaki sa upitnikom. A zašto je crven? Nije valjda on na no indeks. A, ka, zato što je canonical, vidite, ovdje piše. Ne mogu sad, nemam, ne mogu rukom pokazivati, evo ovdje piše četvrti red, non-indexable piše canonicalized. Znači da ima canonical na neki drugi. Ne bi trebao link koji se nalazi u sredini neke mape biti crven iz bilo kojeg razloga. Znači niti bi trebao biti canonical, niti bi trebao biti no noindex. Da vidimo ove ostale, imamo mnogo server erora, Evo no noindex, imamo kategorije koje su na No noindex. Vidite gole kategorija proizvoda, dodaci, prehrani, mršavljenje na novo indeks je postavljeno. I ovo je na novi indeks. Imamo dakle mnogo, mnogo kategorija osim dvije Hermamed. Samo Hermamed nam je indeksiran u ovom ovdje dijelu u prvom krugu. I imamo onda proizvode okolo koje su na indeks. Iz nekog razloga neko je tu pogriješio. To moramo dakle navesti. Koji sami kada želimo da budu indeksirani u Googleu ili je pogrešna varijanta, to jest URL e, trenutno indek, e, trenutno e, u fokusu, fokusu umjesto glavne varijante. Varijante je npr. E, canonical na shop URL-u, kada kliknemo na, ajmo sad vid gdje moramo kliknuti da bi došlo do tog URL-a, ja mislim da je ovdje, nije. Nije ni ovdje početna. O, možda je iz... Mislim da je iz kategorije uđeš ovdje u shop. A, to je ovdje link. Da, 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 da ja gledam stalno pogrešan link. Dobro. Da vidimo ponovo. Sad, sad je nestao. Gdje se nalazi taj link? To isto piše uh, ovdje. E, sad ćemo vidjeti. Znači u ovom alatu meni piše odakle linka. S početne stranice uđi u apoteku. Znači s početne stranice ovdje imamo link uđi u apoteku koji je s upitnikom. Da vidimo gdje se to nalazi uopšte. Moramo dakle tražiti ovdje UTM. Evo ga. Da, evo ga, ovaj uđi u apoteku, je link ovaj koji nama smeta. Sad gdje se on tačno nalazi u našem, u dragi posjetioci, sada imate priliku, neđe tu. Dragi posjetioci, sada imate priliku, gdje je to? Dragi, šta sad uradi? Vidio opet. Dragi posjetioca, aha. Evo ga, ovaj ovdje link, vidite. I to je još crven. Vidite dole kakav je URL. Sad, uđi u apoteku. E, dobro, idemo dakle navesti. Na šopu, kada kliknemo na CTA dugme, uđi, uđite u apoteku na crveno, crveno cvjeta dugme na početnoj stranici u koji je ovo fold, znači fold je uvijek dio na stranici, dakle ovo je prvi fold, ovo, zapravo ovo je header, ovo je prvi fold, ovo je drugi fold, u drugom foldu, znači u drugom foldu, foldu koji nažalost vodi na, na umjesto na. Znači, tu umjesto na ovaj URL. Ovaj. Dobro. Među, među stranicama koje smo označili očigledno greškom, da ne želimo da budu uopće indeksirane od strane Google-a, google nalazimo najviše stranice, e, najviše kategorije našeg shopa, e, što predstavlja misteriju zašto je to tako urađeno jer nam onemogućava uh, ranking općenito. Samim sklanjanjem, sklanjanjem no indeks taga sa tih kategorija uh, dobit ćemo mnogo. Dakle, to isto, dakle, sve ima veze za potencijal. To je bačen potencijal. No indeks stranice, jeli, uh, no indeks stranice, tako da, šta kažu, ovo je HTTPS i ovo već. I ovdje smo mjerili HTTPS, nije do HTTP-a. Samo sam nešto pročito na čatu, vraćam se nazad. Dakle, na osnovu ovoga vidimo da imamo mnogo bačenog potencijala i možemo naravno u site balbu izlistati koji su to no indeks url -ovi. Evo u ovom mom alatu, no indeks, stranica ima 300 Od koje su i neke tag stranice, hajde da podijelim to sa vama da vidite, iako je malo ovako Program za vaš ukus ne pregledan vjerovatno, ali šta ja tu sad mogu Dakle kad uradim analizu stranice mogu ovdje u sidebaru izabrati no indeks. I vidimo da ovo je alat screaming Frog, Screaming Frog, vrišteća žaba koju sam htio predstaviti, ali e, nisam dosta stigao jer nisu ništa odgovorili za popust. Tamo znam glavnog programera pisao sam mu i on kaže da e, nemaju oni affiliate program pa rekao, dajte ljudi nešto za nas Balkance, pa vidit ćemo, će nam nešto dati. Ali eto, preuranjeno da vam pokažem, e, ka, to je onaj alat za koji sam vam govorio, mnogo je ružan, ali je dosta detaljniji od side balba, ali ukoliko nešto pogrešno ukucaš, neće ići. Eto, vi probajte kad kupite Screaming Frog, e, da, mm, samo moram odgovoriti na poziv, neko me zove, naš stari Haris koji je bio na početku, jel? Sad me zove iako zna da mi je škola. E, dobro, ne kasnije pogleda. Vidimo da imamo no index follow na dosta ti kategorija. Imamo ovdje i tag, e, šta sam govorio za Screaming Frog? Ja, cijena mu je solidna godišnja licenca, je vrlo jeftina, mislim da je 180 eura, tako nešto. A, ali kad bi vi sad ukcali HTTPS Biomed ba, baš u ovom slučaju, neće vam raditi. Kao ni u side balbu. I onda moraš otići, evo ovdje, u user agent i promijeniti na Bot. Standardno je Screaming Frog Spider. Recimo, tu je tu skriveno, ali treba znati da to treba dirati da bi se to odradilo. Um, ovdje jako dobro uraditi i upit kao Google. Znači, hajmo i to sad odjednom odraditi, nek stanem u pola ovog procesa da vam objasnim. E, vi kao junior možete ovdje posumnjati, pa čekaj, ako Sitebulb ne može da uđe, e, može li uopšte Google da uđe? Šta Google vidi? I hajmo vidjeti šta Google kaže znači, za početnu strancu, jer nju ne možemo otvoriti putem tih alata, svi se muče s tim. Da vidimo šta će nama Google reći kako to izgleda. E, umeđu vremenu dok Google to provjerava, e, mi možemo ovdje otići i vidjeti ima li robots.txt. Trebao bi da ima i vidimo da robots.txt ne brani to. Znači ovo je nešto na serveru na kojem se oni nalaze, oni brane razne botove da hodaju. Jel? HT access ne možemo vidjeti. Iz ove perspektive možemo klijenta zamoliti da nam pošalje HT access. To ovim putem činim. Admire, molim te, mi HT Access file da vidimo kako to u vas izgleda. Google je završio, kaže sve u redu, jel? I možemo pogledati kako izgleda stranca kad oni pogledaju. Dakle, oni kažu da nije problem. I onda vidimo da, ok, moramo se pretvarati da smo u Google, da bi vidjeli to što treba i moramo u tim alatima poštimati to. Nažalost, Lighthouse i WebPageSP to ne nude. E sad, unutar ovog Screaming Froga, ja imam ovdje Tab Page Speed, evo ga. Ali mi nije ništa uh, izmjerio. Zato što, vjerojatno kod uh, postavke rendanja, ovdje nisam uključio da mi računa page speed. pa što zastra pa ajmo se sutra pozabaviti s tim da sad ne prekidam čas jer traje dugo da on ovo izradi gdje ja sam sada bio bio sam na novo indeks ovim parametrima to smo opisali jel tako opisali smo to u dokumentu ili nismo da vidimo dok ovaj radi Rekli smo, među stranicu... Da, sam Dobro. Ukupno, ukupno imamo 300 stranica na, sa no index tagom, tagom između kojih, kojih je i dosta tag stranica. To da li je tak stranice treba indeksirati ili ne, to ćemo vidjeti kasnije. Ovdje imamo još neke potencijale koje možemo pogledati. Naime, ona može reći na koliko stranica nama fali meta description. 560 stranica nema svoj meta description. Sljedeći dakle potencijal. U temeljnim temeljnim vrijednostima SEO vrijednostima, po temeljnim, ajmo po temeljnim SEO vrijednostima uviđamo da imamo nekoliko velikih rupa. Dvotačka pod A. Pod A meta description koji je krucijalan za dobar CTR unutar serpova. ova Ovo slovno ovako napišite pa u zagradi objašnjavajte klijentu nek neko vas pita šta je to koji je krucijalan za dobar cetar unutar dakle na kraju krajeva da korisnik odluči da li će nas od svih rezultata kliknuti, u nas Google izgeneriše umjesto da mi e, diktiramo, diktiramo e, ili kontrolišemo, da mi kontrolišemo šta će se tu nalaziti? Šta će se tu nalaziti? Nalaziti. Evo ovako, ovo ćemo u zagrad staviti. meta Ne Nedostaje na 299, je tako bilo? 299. 560, 560 na, 560 stranica do kojih Google može svakodnevno doći. Pod B idemo vidjeti šta još nedostaje. E, nedostaje title vjerovatno, missing 0. Znači title svugdje ima, dobro, kivac nas missing H1, 41 stranica. Međutim, to su sve peđevi kao što vidimo. Proizvodi čajevi, ništa posebno. E, H2, nebitno. Canonical imamo razni, to sad nije bitno. Relang također ima. I vidimo da imamo structure data, svugdje imamo. Zapravo nigdje nije, missing nigdje ga nije prepoznao. Zašto? Ne znam. Vjerovatno zato što mu i to nisam kliknuo da gleda. Da vidimo ima li još išta. Imamo deset redirekcija. Ovdje vidite recimo e, koji URL vodi na koji drugi URL. Znači šta, šta od redirekcija se postoji. E sad kako su te redirekcije napravljene, to sve zavisi. Ne mora biti uvijek HT access, može biti javascripta, može svašta biti. Evo ovdje imamo response time. E, veoma interesantno. Možemo to, dakle, poredati u ovoj koloni sad kad otvorim sve. Ali nemamo neki tu velikih problema. E, dakle, meta description je jedini i navišćemo pod B e, H1. Gdje nam je H1? E, nedostaje na ova dva bitna sajta. E, H1 e, Uviđam da imamo nekoliko e, bitnih nedostataka. Nedosta taka. Vidite da i ja svoj jezik kontrolišem. Ono što sam vama rekao, ja ću ponovo s vama na kraju pročitati sve. E, jako je bitno kontrolisati jezik, ne pretjerivati jer nije pretjerano. Na prvu je izgledalo, ako već imaju 560 meta descriptiona da ne valja, onda vjerojatno će biti još mnogo toga, Međutim, uvjerio sam se da nije tako i zato sam odustao od te formulacije koja je prvo bitna bila na umu. A1 nedostaje na dvije bitne stranice, stran i nekoliko paginacija. Izdvojio izdvojili bi ta dva URL-a na kojima to treba ispraviti evo ga dobro e, redirekcije kao što smo vidjeli sva, sva sreća nema puno je e, redirekcija dakle sad kad me pitate šta vam treba za seo audit ovo sve što ćemo sad raditi poslije pauze možete ručno e, međutim e, ja ne znam zašto konekcija ovoliko varira nije nikako jasno dobro E, dakle, za SEO Audit vam je potrebno sve i side bulb. Na site Balbu sve ovo imate, samo ljepše napravljeno, ljepše izgleda. A ovdje je malo moćniji alat zato što možeš e, odraditi što treba. A sada da vidimo samo e, vrijeme učitavanja. Ja bih sad ovdje samo HTML. Evo, interno imaju 675 stranica i da vidimo još samo na brzinu e, učitavanja ako ga ovdje igdje izbaci. Size word count. Evo ovdje imamo i broj riječi. Response time. Evo ga. I da nam poredaj prema više. I vidimo da imamo stranica sa 40 sekundi load time-a. Kao na primjer ovaj. Što je katastrofa. Da vidimo šta njemu zapravo fali. Nedostaje da otvorim to pa ćemo na pauzicu da i ja malo ispravim ovu konekciju. Da vidimo zašto ovaj se tako sporo učitava. Vrlo vjerovatno zbog ove slike, jel? Da vidimo kolika je slika. Vrlo vjerovatno je ova slika zaslužna. Da vidimo da će nam dati ovdje Lighthouse da izvedemo. Na proizvodu makar Njemu veliko treba neće <laughs> vidim da danas ima mnogo pitanja to mi je drago zato što postaje sve komplikovanije i komplikovanije ja ću ovo još malo zbrzati poslje pauze da obradimo makar jedan dva tipa stranica pa ćemo da dopunjavati kako nama dolazi tako je i uživo radim radim ono što sad napadne, padne na umu odradim pa ponovo se vratim. Samo kasnije provjerim da li sam sve spomenuo, da li sam spomenuo sve tipove stranica, da li sam provjerio redirekcije, da li sam provjerio interni link juice, da li sam h1 meta description title sve to provjerio. Da li sam provjerio backlinkove. Tak sve te bitne aspekte, da li sam naveo koji ranking, koji su low hanging fruits i sve to, ovo neće se otvoriti. Dobro. Uzeo smo odličnu stranicu na kojoj imamo mnogo mnogo problema i što je super ovo ne znam šta se ovdje desilo, ovo ćemo sad ugasti. Dobro, e, idemo sad kratko e, na pauzu, e, pa ćemo nastaviti e, dalje, pa ćemo tip po tip strance e, odraditi da dobijete malo e, uvida u to. Ovo do sad opet e, je mnogo razmišljanja, mnogo filozofija, na kraju krajeva i nije kad razmislite. Znači ideš redom, ako si otvorio sad ovdje uh, ovaj domain overview, ideš redom šta te zapinje za oči. Jel? Prvo pogledaš ovaj trend. Hoću neku strukturu da vam uvedem, iako neću checklistu da pravim. Znači idemo redom. Šta uočavamo? Uočavamo mali authority score. Zabilježimo to nekom rečenicom. Kažemo stalni rast. Odlično. Stalni rast nas dovede pitanje do pitanja odakle backlinkovi proverimo backlinkove. Eto nas na samo prvo ovoj poziciji. Onda proverimo keyworde i pozicije, pa vidimo da je to blog, jedna rečenica. Druga rečenica je da vidimo, ok, imamo dosta ovih na, pozit, na, drugoj stranci, trebamo o njima pisati. Imamo konkurenciju i njih smo spomenuli, jel, kažemo da imamo dobar, dobar onaj, obru poziciju da možemo dalje proširiti. I tako dalje, onda odemo na svaki pojedinačno, odijemo na linkove, na keywordove, na ovo, na ono. I sve ćemo mi to dobiti, jel? Sav taj pregled ćemo dobiti i samo idemo redom. E, dobro ljudi moji, ajmo malo e, pauzica. E, I meni je ovo užasno brzo e, proletlo. Nastavit ćemo pa da obradimo koji tip stranice. E, ajde, sad ćemo malo kraću pauzicu, 3-4 minutice pa se vidimo. Ćao! E, eh, tu smo, nazad, e, da nastavimo. Dakle, e, pogledao sam ovdje još u, u Screaming Frog, imaju često error 500. Ko se sjeća šta je error 500? Error 500 su dakle stranice koje se ne otvore zbog iscrpljenosti servera. Imamo skoro 40 URL-ova. E, vidimo da imamo često i neki loop, znači nešto se vrti na stranici nikad se otvoriti. To ćemo dopisati. <kuh> Mm. Dodatni potencijal predstavljaju URL-ovi koji imaju poteškoće pri učitavanju i izbacuju, izbacuju 500XX erore u zagradi greške koje zapravo nam govore govore da ima, da Googlebot ima problema pri učitavanju vanju stranice radi serverskih grešaka i takozvanih lupova u skriptama, skriptama. Um. Također imamo dva linka koja pokazuju da imamo dva URL-a koji više, koji više ne postoji, a imamo e, interne linkove ka njima. To su, i sada ćemo iz Screaming Froga dakle, vidjeti koji su. Evo i e, ova dva, jedan je JavaScript koji više ne postoji, a drugo je ova neka PDF knjiga, nebitno. E, kad kliknemo na URL vidimo dole pod inlinks, kad kliknemo ovaj običan pregled, kliknemo inlinks, vidimo odakle linkavo. Iz članka Rujevina ima link eksterni na ovu strancu. Aha, dakle nisu interni nego eksterni. Moramo to propraviti. E, Koja ima da... A imamo eksterne linkove, a to su ta dva. U njih možemo malo i smanjiti. Bitno je samo da stanu tu na popis. E, idemo dalje. E, uskoristio sam Google Page Speed. E, upravo u momentu kad je Dina na chatu javila probaj sa e, Page Speedom, zato što Google Page Speed, oficijalna stranca, pošalje bota koji izmjeri, a ne Lighthouse koji radi skoro identično, interno, ne dozvoljava to zato što je skripta znači možemo okolo naći način otvorili smo med borove igrice i vidimo da u suštini jako brzo dođe do prve interaktivne verzije, 1,4 sekunde, da imamo ostali sadržaj koji se kasnije tek učitava od 4 sekunde vidimo da imamo puno CSS-a koji ne koristimo, dakle možemo to naglasiti. Uradio sam i provjeru ove strance koja navodno po, po Screaming Frogu se sporo učitava i vidimo da ovdje zaista ima neki problem. <clears throat> Šta kaže da je problem? Evo ga, slika, kao što spomenu, dakle to su većinom slike koje nisu dobro odrađene, vidimo da imamo potencijala da ih smanjimo. I prije svega slike su prevelike e, za ono za što se koristi. To je često u šopu slučaj da bi onaj zoom radio, međutim, ako Screaming Frog da kaže da se ovi URL-ovi izdvajaju od drugih url e, onda moramo to napomenuti. E, možemo reći, dakle, da, brzina učitavanja stranice je na solidnom nivou, globalno gledajući, gledajući imamo viška CSS fajlova koji su linkani u headu, linkani u headu. Ne moram CSS, ajmo css ćemo napisati bez da pametujemo, nismo provjerili tačno je u headu ili u inline, samo nam kaže paid speed, malo uštedimo vremena, kasnije kad dođemo do ti tasku onda ćemo pogledat, napisati. ticket. Sad je bitno samo napomenuti sljedeće, brzina u 14.7. na svojom globaču, imamo CSS-a, što treba ukloniti i minimizirati, minimizirati u zagradi minify, da može i programer kasnije razumjeti. A pojedine Uh, pojedini landing page uh, kao ovaj sljedeći. Kao... Uh, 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 imaju prevelike prevelike slike koje se još dodatno mogu optimizirati. Optimizirati. Uh -huh koje se mogu optimizirati. Tu možemo zakačiti ovaj, ovaj izvještaj. Evo, ja ću ga zakačiti, iako je na njemačkom, onaj, nema veze, Oba ova ću zakačiti. Zapravo ne moramo ništa kačiti, nema potrebe da klijenta tim Smarto mi smo uočili je globalna promjena, nećemo sad samo na ovom landing page-u popraviti sliku, nego svaku sliku koja nije u redu. Dobro, došli smo do tog dijela da vidimo. Dobro, i otvorio sam vam jednu kategoriju gdje mi je. Ja vidite često se meni desi kad nešto otvorim stranica ima tehnički poteškoća. E, možemo zaključiti da ovdje vrlo vjerojatno nije server baš dobar. Ajmo uraditi onaj e, domainu. IP domain who is da vidimo zapravo e, na kojoj IP adresi imamo da li možemo reverse IP lookup odraditi. da vidimo šta se ovdje dešava. Dakle, 388 drugih sajtova nalazi se u Hrvatskoj kod nekog kro hosta. Očigledno su previše sajtova stavili na isti server. Ja bi u ovom slučaju tražio na tom hostu da me malo poštede toga svega. možemo i ovdje kliknuti da vidimo kakvi to sajtovi imaju Abacus, plus, Ba, 300, uglavnom neki domaći sajtovi. Čitavu listu ne potrebe da ganjamo, možemo ovdje napisati i sa ovom strancom i na istom serveru. <hums> Erori, erori tipa 500 su uglavnom e, vrlo vjerojatno prouzrokovani, prouzrokovani preopterećenjem, preopterećenjem servera, servera na kojem nam je hosting jer dijelimo hosting prostor najmanje sa 388 stranica koji se nalaze pod istom IP adresom kao naš sajt. Ubacit ćemo tu screenshot s tim da ćemo naznačiti ovo 388 i ovo ćemo ubaciti u dokument. I onda ćemo napisati šta preporučujemo. Preporučujemo da tražimo od hostinga da nam da unikatnu unikatnu IP adresu i smjesti nas na manje opterećen terećen server. Sam hosting po sebi nije toliko loš kao što pokazuju rezultati učitavanja stranice. Tu bi možda zakačio sad ovaj rezultat ovdje, da imamo i mi pregled kasnije da se možemo sjetiti. Evo, ubacit ćemo i to. Mi smo već prekrili veliki, veliki dio globalnih promjena, dakle. To je jako bitno, znači krenemo sa globalnim stvarima, jer ako popravimo page speed, popravili smo svaku strancu. Ako popravimo interni link juice, popravili smo strancu. Ako meta description fali, to je najmrtvija osnova. Ako imamo no index, to je problematično, moramo staviti na indeks. E, negdje smo spomenuli no indeks, tu ćemo sad ubaciti primjer. E, ovdje ćemo pisati kao na primjer, pa ću ubaciti ovaj URL kategorije koja je no indeks, A to je naša omiljena, evo, hemoroidi, vidimo da su na noindex follow ovdje, jel? E, uzmemo njih i ubacimo kao primjer. možemo i ovako, novi red, pa ovo smanjiti da stani. <coughs> Lijepo smo to, taj dio uradili. E, dobro, da li ima još nešto upadljivo iz ovih rezultata? E, da, htio sam vam pokazati to, jel ovo Screaming Frog, jest, G-Pricing. E, features, download, Jamie je pricing. Aha, evo Free verzija, 500 URL-ova ima, dakle ako stranica ima manje od 500 URL-ova može vam poslužiti. A 149 funti, mislim da je to 180 eura, ovako nešto. Sam platio s porezom ovdje, nije uračunat porez ili takozvani VAT PDV. Godnu dana, o, godnu dana nije mjesečno, godnu dana i koristiš. To mislim da svaki SEO treba imati ili side bulb ili screaming frog. Ukoliko ne možete se snaći u ovom ružnom interfejsu, side bulb je bolje rješenje. Ukoliko vam nije mrsko gledati ovu obliku tabela, sve, onda koristite screaming frog. Puno je precizniji sa ovim mapama. Dakle ovdje imaju četiri vrste mapa i može nam napraviti recimo i inlink anchor tekst pa nam pokaže evo e, realno stanje onoga kako nam interni linkovi glasi. E, hmm, dobro. Ovdje imamo dvije vrste, dakle ono što smo mi uradili i ima ovaj drugi grafikon, to je ovaj koji je urađen e, na drugi metodi. Vidimo da upravo e, ovdje. Ovaj dio je neindeksiran, ovaj je indeksiran. <kuh> pa moramo ući, naći zašto. Šta se ovdje zapravo desilo. I vidimo da ovdje dosta oznaka proizvoda. Ovo su neke oznake. Dobro. Tagovi su nam na novu indeks. Ovdje jasnije vidimo. Ali ovo je nevjerovatan disbalans što nam ovo sve u životu treba. E, dobro, m, idemo dalje. O tom ćemo kasnije. Vrlo jednostavno ćemo to riješiti bez nekog opterećenja vama. E, stavit ćemo sve na indeks, jel? Da kasnije u mjerama napravit ćemo tačke mjere šta trebaju uraditi. E, ali idemo jedno po jedno. Znači, prvo ćemo tipove stranica i kad sve tipove stranica prođemo i budemo znali o čemu ra se radi, onda ćemo vrati se na to. Hajmo na tipove stranice, jer očigledno ćemo se morati zavraćati da ovdje nek bude dovoljno vezano za potencijal. Idemo sada na konkretne mjere. Znači, konkretne, konkretne on page mjere za implementaciju, implementaciju po tipu stranice. Pa idemo, početna stranica. Dakle, ovo nam je malo veći naziv. Ovo nam je samo boldirano. I idemo dalje. Početna stranica. Kažemo, tu je keyword primarni, keyword, primarni keyword. Primarni keyword. nam je na početnoj stranici. Mm, biljna apoteka, jel? A druga je biljna apoteka Sarajevo. Da vidimo koliki to potencijal nosi uopšte. Tražit ćemo ovako. Biljna apoteka. Apoteka. Evo ga, BH 170. Dakle, biljna apoteka. Apoteka u zagradi 170. Ovdje možemo napisati mjesečnih pretraga. E, Primarni sekundarni, sekundarni, keyword, vjerojatno biljna apoteka Sarajevo, samo da vidimo, biljna apoteka Sarajevo. Tako, isto 170. Traram. Biljna apoteka Sarajevo, također 170 mjesečnih pretraga možemo također pogledati koje rankinge mi zauzimamo s tom strancom da možda nismo nešto zaboravili. Dakle, odijemo na pregled stanja pod stranice i uđemo u glavnu našu stranicu. On će nam sad izlistati keywordove ovdje koji kažu zašto rankamo. Biomed, biljna apoteka, biljna apoteka Sarajevo, biomed Sarajevo i tako. Možemo dakle definicati i Biomed kao dodatno, jer očigledno su neki mini brendi ljudi traže. Možda traže Biomed, evo ga ode Biomed, ali ovo Biomed. Dobro, uključat ćemo tercijarni keyword. Tercijarni, tercijarni keyword. Biomed. Biomed. E, idemo sad vidjeti trenutni, trenutni title tag. Dak, početna nam je izuzetno bitna, zato se moramo sa njom pojedinačno zabaviti. Ako vidimo sad koji je trenutni title tag, vidimo da je to biljna apoteka, biomed Sarajevo, bla bla bla, i ovo 78 karaktera. E, preporučeni title tag, ili možemo reći novi title tag, novi title tag, treba da glasi. Znači ovdje je ovaj. E, pošto ne može stati, stavit ćemo novi red. Možemo ga malo i smanjiti da se razlikuje od ovoga. E, novi title tag bi trebao da glasi jasno bilna apoteka malim slovima. E, Oće li brand pisati velikim ili malim da vidimo u logu velikim je, što se mene tiče, može velikim, Google sigurno za ovu strancu nekači automatski. Dakle, biljna apoteka Sarajevo, Biomet. Eto ga, to je to. E, da vidimo ima li nešto što smo još dodatno zaboravili. Pokazat ćemo sve ove kivodove da slučajno nismo šta zaboravili. Apoteka, Grbavica, Sarajevo. Možemo još lokaciju tačnu staviti, baš da vidimo u kojem su dijelu grada. Nalazim se naselju Grbavica. Apoteka Grbavica. Pa možda bi to ljudima Sarajevo. Pa ne bi to stavio title tag, to za većinu ovih, kako traži biljna apoteka, nije mu čak ni ovo Sarajevo bitno. Ali pošto imamo jednako, nek stoji sad, je naravno uvijek pitanje, pa koji sad kivot ganjamo? Ganjamo oba. Ganjamo i ovo i ovo, kad ovako uradimo kombinaciju. E, vrlo jednostavno. U e, unutar H1, koji sad slijedi, e, e, trenutni H1 tag, pa da vidimo šta nam je ovdje H1. imamo 2H1. Pet komada imamo. Divno. Trenutni H1 tagovi. <laughs> znači idemo odmah na množinu i iskopirat ćemo ovo što smo ovdje dobili. Možete sve virtu kod provjeravati sto puta, je li to tako? U većin slučajeva e, ovaj e, plugin Metainspektor to dobro odradi tako da nema neke potrebe to ponovo, osim ako je naravno javascript stranca, mislim neka e, pva aplikacija, onda neće tako biti, ali do toga vi nećete doći. E, uočavamo, uočavamo da imamo 5h1 tagova, tagova umjesto jednog, jedinog, umjesto jednog, to je dovoljno, da dovoljno duplikat, ako uvješteno umjesto jednog. I onda kažem opet, novi H1 tag treba da glasi. Pa da vidimo. Dobrodošli na vaš web strancu, to je najčešći H1 tag na Balkanu. Što je potpuna besmislita. Ovi dole također su nepotrebni i u ovom slučaju e, preuzijet ćemo title tag isto kao e, H1 tag kao title tag. Zato što... E, treba malo i da piše taj brand. Da vidimo ovo, umjesto ovo dobrodošli na našu web stranicu. Pitanje ovdje kod ovog klijenta da li uopće ima potrebe za ovom header slikom ili da li bi se mogu kao neki sadržaj ovdje gore prebaciti. E, to je takako moguće, a mislim da su ovo u proizvodi, da su ovo oni, one stvari koje su na novi indekstu još jednom samo vidimo oznaka proizvoda. Gdje mu je ta oznaka proizvoda, pobogu, šta vodi na oznaka proizvoda? Nema ovdje, znači u oznaka, ništa ne vodi iz početne na oznaku. Hm jako, jako čudno. Da vidimo da nismo pogrešno pročitali. Da nam razdvoji ovako. Kaže sa, ima na stranicu. aj kopiraj taj URL. I da vidim kako to... On kaže da ima linka, zapravo nema oznaka proizvoda. Šta je to? Ne postoji ta stranca. A kako je došao do nje? Uh, vidjeli smo ovdje, nisam vam pokazao, ima i ima je HTTP stranica. Brr. Evo je. <hýstavaju> Dvije slike su učitave putem HTTP-a, što nije strašno, ali ovdje ćete vidjeti ako imaju dvije varijante, nije dobro urađene redirekcije, vidjet ćete to ovdje da će biti previše HTTP varijanti. Zašto on sad kaže da ove oznake ovo je samo folder neki. Ali kako odavde ide? Ili ovo backlink samo sa oznaka proizvoda na page, Da vidimo. Uh -huh. A, to je onaj dio u shopu što nam... Uh, evo ovdje. To je to. To sti Da. Mršavljenje. Evo ga. No indeks. To je kao oznaka proizvoda. <kuh> znači, čitav ovaj cloud, ovdje vezano za, ima problem sa, je na no indeksu. Da li je to dobro? Pa, možda i nije. Kad bi prepravili ove oznake proizvoda, kako su ga oni nazvali, i uzijeli sad nešto što stvarno ima, evo, promuklost, da napišemo lijekovi ili sredstva za protiv promuklosti. Sredstva sredstva za promuklost. Nije protiv, <kuh> za promuklost. Tako dalje, onda bi mogli e, doći, dobiti i po tome e, saobraćaja, jer očigledno već link juusa e, imamo više nego dovoljno na, na taj dio. E, tako da mogli bi to iskoristiti. Jedna od stvari koje smo riješili, e, druga od stvari koje imamo su na blogu tagovi, evo on imamo bubrezi, i vidimo da i ti tagovi su na no indeks, a da kažemo ljekovite, ljekovita sredstva ili, ja, ljekovita sredstva za bubrege, da tako to nazovemo ovdje u H1, onda to moglo. Sad, pitanje je, može li se to tek tako uraditi putem Ove Wordpress instalacije, ja sumnjam da nije baš lako izvodivo. Stoga ćemo klijentu uh, to sugerirati, ali nećemo se pozdati na to da će to moći napraviti. Riješili smo i te bitne teme. E sad gdje smo zapeli, za bili smo na početnoj stranci. h jedan tag <kluh> treba da glasi, tako, tako i tako. Hmm. Dobro. Hmm. Možemo ovdje reći, sugeriramo. Da m, prostor u headeru, headeru gdje, ide jed, gdje ide gdje se treba nalaziti taj H1 iskoristimo da prezentiramo prezentiramo e, najbitniji sadržaj, najbitniji sadržaj. Što bi moglo biti, šta bi ovdje bilo najkorisnije? Najkorisnije bi bilo da e, olakšamo ljudi su došli preko biljne apoteke, biljna apoteka bilja biljna apoteka Sarajevo i oni ili žele doći e, lokalno ili žele doći na web strancu. Stoga sugeršujemo ovdje, su prvo najbitniji da prezentiramo e, kratice ka bitnim sadržajima. Potencijalni kupci koji guglaju ove navedene keywordove, navedene keywordove, keywordove žele jedno od dvije, jednu od dvije stvari. Jednu od dvije stvari. Pa pod A žele, žele da pronađu adresu biljne apoteke i kupe offline pod B da kupe određene proizvode online. Zato preporučujemo da u headeru uh, se nalaze dva CTA dugmeta, dugmeta uh, jedan koji kaže uh, Uh, kupi uh, ulaz u online bilnu apoteku, apoteku i drugi uh, prikaži uh, prikaži lokalnu adresu naš lokalnu adresu apoteke na primjer Dakle, to možemo utezati, ali to je bitno da, dakle, i Google vidi, ok, nudiš dvije te stvari, jedna je ta, druga je ulazak u shop. Ovo uđi u apoteku, ja bih to promijenio u shop u, u, u u ili nešto tako dalje, ali uđi u apoteku, mislim jasno je šta je, ali na pogrešnom mjestu. Sjećate se da smo se zbunili, tačnije kad uđemo u shop, ovo bi sve ovdje trebalo nestati, e, iz razloga što smo trenutno u kupovini i ovaj dio treba drugačije da izgleda. Ali to ćemo do toga. Dakle, tu smo sad. Ko smo mi? Nije ko smo mi. E, to ne bi trebalo da tako se kaže. Negde tu, naravno, onaj, iskoristimo opet keyword. Ovo je H2. I kažemo dalje. E, prvi H2 na, ko, na koji nalazimo trenutno glasi uh, ko smo mi, a trebao bi da glasi uh, trebao bi da glasi više o biljnoj apoteci Biomed u Sarajevu. Da vidimo da li je to zaista prvi ili sam ja bubno. H1, H1, H2 za svaku bolest treba pronaći, treći, četvrti, peti, gdje nam je kosmo, a drugi je, drugi H2, tako je, dobro je, drugi H2, znači nije prvi, nego prvi H2 na trenutnog trenutno glas, znači nije prvi nego drugi H2 na koji nalazimo trenutno glas i tako je, tako je, tako da vidim ovo, je, jele za svaku bolest raste biljka, samo je treba pronaći. Ovo je dekorativnog karaktera e, i m, nema potrebe da bude u H2, jel to u H2? Jeste. E, prvi H2, sad ćemo ga navesti, dakle, e, prvi H2 e, treba, m, prvi H2 koji glasi t, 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 treba pretvoriti u obični petak. Jer nema potrebe da to bude H2. Možeš ovako i ružno ostaviti, pa kasnije ćemo formatirati. I da vidimo ostalu strukturu. Dakle, šta se desi sa starim H1? Jel? Stare H1 treba pretvoriti u H2. Tako da to ćemo uraditi, a ovo ostalo ćemo uslikati. Sad ćete vidjeti zašto. To moramo ovdje napisati. Dakle, trenutni treba da glasi tako, tako je tako. A ostali h jedan treba da postanu H2. Vrte vrata apoteke na računaru ili na laptopu. Aha, trenutno najtraženije. Dobro. E, treba da postanu H2, to smo riješili. E, vidite koliko puta se mora vratiti jer vama usput pojašnjavam. Dobro. Dobro ostatak heading tagova, tagova onda izgleda ovako. I šta tu trebamo raditi? tu ćemo sad malo smanjiti, prešao je svaku granicu. Izgleda ovako, sve dok se može čitati. <clears throat> izgleda Prazne, prazne, heading tagove treba ukloniti. Postojeće H2 tagove pretvoriti u H3 tagove. A H3 tagove u H4 tagove. Adresa je blog. Šta je sad to pod blogom dole? Blog, a tu je ovaj dole dio. To je takozvani pre-footer, blog. Blog, hvala vam. Džepi, što je hvala vam? H4. Gdje je hvala vam? Na stranci. Hvala. Nema. <gled> dakle, to je nešto što se pojavi tek kad se nešto klikne. Hvala vam. Jeste. Evo ga, successful konta. Ostvarili kupon za našu bla bla bla. Dobro, znači te treba uništiti. Tagove H4 tagove, a H4 tagove treba pretvoriti u P tagove. I onda smo riješili. Onda će to biti fina hijerarhija dodatno nema potrebe ovo optimizirati možemo i ovdje napisati koja je trenutna pozicija Biomeda je da tu možemo i provjeriti kroz ovaj fet rank da ovdje ovo moram više puta kliknuti da proradi ne znam nija ja zašto pobogu biljna apoteka hajde aktiviraj se dobro, nećemo to poslušati, idemo sad onda odraditi to ovdje. A možemo i u Google Search konzoli. E, biljna apoteka, uključi nam poziciju. Evo, je, biljna apoteka 4.7. <trenutna>, Trenutna pozicija 4, Trenutna pozicija, da vidimo koja je za biljna apoteka Sarajevo, 2.3. 2.3 i za biomed, biomed zajedno napisano, 4.8. To je, to je ovako malo loše, to bi trebalo popraviti bio me da nisam pogrešno Čezar za Trenutna pozicija, to, dobro. E, ovdje ćemo baciti neku, nešto, da, pošto ovdje nemamo koliko ima pretraga. Dobro. E, dakle, sredili smo i H tagove, i title, i H, e, šta je s meta descriptionom. Idemo sljedeće. E, biljna apoteka BionSara ima veliki izbor čajeva, medova, biljnih kapa, ulja, dodataka, prehrane, zdrave hrane, zarez refan, parfema. Katastrofa u najmanju ruku e, da i to riješimo. Dakle, trenutni meta description glasi. A pa dvotačka meta description treba da glasi i e, e, taj dio moramo napraviti bolje. I sad bi trebalo malo o tome razmisliti kako treba. Ja bih ovaj ovdje stao za danas jer mi je suho grlo. E, prešli smo svaku mjeru, a ima puno pitanja. E, pa vi za domaći zadatak pokušajte napisati meta description koji bi vi predložili njima. Pa ćemo sutra onda proći shop glavnu stranicu, shop kategoriju, shop podkategoriju i shop proizvod. Odmah ćemo krenuti sutra da radimo na tome. E, dakle, moguće je da ćemo sutra završiti. Moguće. Moguće je s tim da m, možda završimo ovako grubo i onda ja uzmem malo sebi vremena e, bez vas da e, to uljepšam, da vidite u kojem obliku bi ja to poslao, da imate u uvidu to. Tako da idemo sad jedno po jedno. Ovdje već imamo, dakle, ovo su sve tiketi, znači promijeni headinge na početnoj, promijeni title tag, promijeni, sve su to tiket po tiket, pa ćete vidjeti kasnije kako to spremamo. Ali ovo su već konkretne mjere šta treba uraditi. S time da ne trebamo zaboraviti da i sebe podsjećam na to da već postoji prefooter, i da ga treba iskoristiti. Treba ga i iskoristiti jer to ne ulazi u nijedan tip stranice. Ako slučajno ja zaboravim to, nadam se da neću, napomenite me onaj, da uradimo taj dio pa da vidite preporuku šta ćemo staviti tu nakon što se riješimo ovih stvari. Konkretno isto je bilo ovo za no indeks. Dobit ćemo mnogo i to treba biti e, jedan od primarnih zadataka. Imali smo već jedan primarni zadatak, a to je da ovaj link ružni koji vodi na shop uklonimo, jel? koji u sebi ima tem parametre. To bi bilo primarno da konsolidiramo URL shopa na jednu stvar. I vidjet ćete kasnije kad mi to odradimo sve i oni implementiraju kako će se ovo na jedan određen način e, složiti, kako će imati puno bolju varijantu. A razmislit ćemo šta ćemo sa tagovima i sa onim, e, kako su oni nazvali, oznake proizvoda. E, zato što vrlo vjerojatno nije baš jednostavno te tagove prilagođavati. Zato su i vjerojatno i stavili na no indeks da ne uzimaju prostora. Ali kad su i već stavili na no indeks mogli su i staviti i na no follow, da Google ne ide džaba tamo. Ali ako žele rasporediti link juice, ali vidimo da mnogi od tih stranica uopšte ne vraćaju link juice e, gdje treba, tačnije nije raspoređen, evo da vam otvorim primjer, da znate o čemu pričam, evo otvorim ovo šećer, znači nešto za šećernje bolesnike, jel? I tu imamo sad e, proizvode koji su tu, ali nemamo nismo iskoristili dole, recimo za članke, e, za kategorije i tako dalje. Samo prikazuje e, ove proizvode. Tako da mo, mo, mogu se ovdje promijeniti imam problem. Sada kažemo e, simptomi pa onda e, proble, e, žiganje bubrega ili e, problemi sa bubrezima. Problemi sa menopauzom i tako dalje. Treba vidjeti, nije ovo baš konzistentno. Ne može se miješati i simptom i proizvod, med. Jel, med je kategorija, nije med e, tag. Tako da moramo malo ovo počistiti, uvesti reda, pa bi moglo to izaći na dobro. Mi ćemo naravno to smislu da izvučemo maksimalan potencijal koji nama može naumpasti. Toliko o tome, ja sam stvarno, onaj presušlo mi je grlo, idemo na pitanja s tim da Damir mi je vjerojatno poslao pitanja na ovaj drugi e-mail za večernu školu. Da vidimo 26. čas. Jeste, evo ga. Dobro. Da se malo napijem vodice. Um. Nažalost, nisam u mogućnosti da po prvi put ispratim, da po prvi put ispratim Možete u što kraćem roku da postavite uvijek i u najkraćem roku. Da li možemo dot link za Seolajs? Ja sam tek sad došla na tu lekciju. Tamo ne vrijedi, koji tamo ne vrijedi više jedina opcija je 30 dana. E, Ksenija, sad ću ti poslati. E, tamo piše na stranci da je e, 30 dana, ali kad ti klikneš bude 14 dana full verzija. Tu malo ovaj vlasnik tog Seoliza nije baš vodio računa. Evo link. E, tako da, e, tu možeš se registrovat. Ne, oba, ne obaziri se što gore piše 30 dana. Bitno je da piše Nedim Šabić gore u header. Ti klikni da općeš 14 dana full verziju. Hvala na pitanje. Ako je sajt tipa blog, kako mjerimo uspješnost realizacije SEO plana? Da li po broju dolaska na sajt i čitanje bloga? Pa zavisi s čim se bavi blog, šta blog prodaje, nudi, jel nudi reklame, banere, šta nudi? Zavisno od toga koji je blog, pošalj primjer, nije jedan blog kao svaki blog na svijetu. Svaki drugi blog ima možda drugi cilj. E, ne može se to općento reći. Zašto se broj klikova u konzoli u gorijem dijelu gdje je total kliks razlikuje kada uzmemo i saberemo pojedinačno broj klikova po upitima ili po strancama? Dobro, dakle, e, on pita sljedeće, evo ovdje imamo, ovo je stranca početna, imamo taj broj e, klikova i kad on sabere sad ove broj klikova koji su ovdje, ne dobije 938, Ja Tako sam ja razumio pitanje, ajde da vidimo šta će ovdje ispasti da se uvjerimo ili razuvjerimo u to. Idemo ponovo tu. Plavo su nam klikovi. Idemo ovdje. Saberi. Cak, cak. Šta mu je sad? Evo ga. 523. 523, a ukupno ima 938. E, u, sad, u čemu je fazon? Fazon je sljedeći da kada e, neko klikne na tebe, pa izađe, pa ponovo klikne na tebe, e, to u suštini se broji kao jedna impresija, jel, ali dva klika. O tom se radi. A ovdje ti izlistava unikatne klikove da te ne zbunjuje. To bi trebala biti razlika. A često se desi i da Google uopšte ne želi da ti da precizne podatke, iz nekih svojih tamo razloga, ali indikacija je tu, bitna indikacija je da vidimo smjernicu, niko ovo ne broji kao krvna zrnca ili kao rižu, dakle, da li je to tačno ili ne, bitno je da znamo na kojoj smo poziciji, za koje kivorde imamo šanse i tako dalje. Ono što nismo uradili ovdje jeste da ukinem ovu početnu stranicu, jeste da kažemo za ove ključne riječi, sad možemo ovdje poziciju naštimati pozicija. Reći ćemo, e, pozicija je manja od 11. I on će nam sad poredati. I vidimo da e, imamo e, dosta keywordova, kao na primjer vidite ovdje 1900 impresija, 900 klikova. Evo? A ovdje 2000 klikova, samo 27. Evo nas ovdje na poziciji 2 jako sličan broj e, impresija, ali veoma različit broj e, klikova. Evo, ovo je recimo klasičan slučaj, impresija znači za brekinja, e, 6700, samo 719 klikova. Dakle, možemo i CTR prikazati, to još bolje. Evo, uradimo CTR, sortiramo po CTR-u i vidimo, možemo i impresije onaj, e, sortirati. Evo, sortirat ćemo impresije. Znači, impres više od, recimo da keyword ima više od 500 impresija, da se nalazi u top 10 i da poredamo po ctr -u. I vidimo, imamo 45 rezultata, gdje bi najprije trebalo ispraviti ovo, čuroktovo ulje. Znači, niko ne klikne, a mi smo na poziciji broj 6. Zašto? Zato što je opis vjerojatno neko sranje. Ajde da vidimo to. Ovo ću sad uslikat, ubacit u tabelu i to čitav u ovu listu. Dokoliko ima smisla, CTR, pa evo ovako, CTR do 8, dosta. To su baš katastrofa stvari. Znači, ove stvari ćemo ovako selektirati, ubacit ću vamo u potencijal, pa ćemo se nekad vratiti na to. Gdje je, je, je gdje ima smisla ubaciti evo kod meta descriptiona, jer tu zapravo i jest problem ubacit ću sliku i kasnije ovdje trebam dopisati dakle prije toga enter pojasniti da treba ctr da ima previše, previše impresija impresija nema klikova klikova i onda ću zagreb napisati da sam stavio impresije veće od 500, a pozicija manja od 11. Tako da mogu kasnije sastav taj tekst, stavit ću ga crveno da ne bi zaboravio na kraju. Eto, e, pitanje je glaslo, ne da im je sve zaboravio što ste i mene pitao. Aha, zašto se to, da, eto, objasnio sam ti zašto se zbroji i kako se zbroji. Ja sam sad bio nešto otvorio. Malo koncentracija popušta, ali nema veze da vidimo. Nisam ništa posebno. Dakle, bili smo srč konzoli da pogledamo ove stvari. I da, htio sam da otvorim čurokotovo ulje. Idemo na google.ba. čuro, čuro, čurokotovo ulje. E, i naravno idem gore parametre glba i hl jednako bs i pbs jednako nula. Jesmo dobro ukcali. Zemlja ba, jezik bosanski pvs nula. Jesmo. I ovdje se nalazi naš kolega ili se nalazio. Ne vidimo to. Idemo dakle tražiti ovdje čurokutovo Ulje da ga kopiram direkt odavde, da ne bude sa varijantom Č, da bude baš nako kako je u search konzoli, na to treba pripaziti, evo ga, vidim da u Njemačku ljudi to često traže, evo ga ću to vulje, sad bi on nama trebao izlistati i pozicije, ako nije toliko lijen, da nam kaže ko trenutno se tu nalazi. Hajmo se mraš, žurimo. Nekad me stvarno iznenadi i uvijek da neće meni konekcija puknuti od ovoga. Keyword difficulty very hard, kaže ovaj, to nas ne interese da vidimo ima li nas ovdje igdje, Nema. Znači da smo već izgubili tu poziciju. 6.3. Da otvorimo tu ključnu riječ da vidimo. Kaže da i dalje da smo tu. Dobro, ajmo tražiti dalje, ima li na druga stranca ovdje? Nema, onda ćemo mi vamo na drugu strancu. Ja ne vidim bio med, vidite li vi, bio med nema. Ajmo dalje. Izletio totalno. Šta li se tu desilo? Dobro, koja stranca je rangirala za ovo? Naravno, ova ću rekto to ulja, ajde vidimo taj meta description koji je evo očigledno već kasno nema meta descriptiona i Google je napravio svoj. Da vidimo šta piše po tim meta description, opet site parametar. Odličan proizvod za česte infekcije upada pada. To već ljudi znaju i sad traže gdje ima kupiti i on ima, on misle da je informativni članak, iako ovdje piše biljna apoteka. E, dakle, tu je Problem u Meta description. E, jednu stvar sam vam zaboravio reći e, ovih dana ima jedan parametar, znači kad smo govorili da vidimo koliko ima konkurencije. E, rekli smo da kažemo e, in title jel in title <bih> biljna apoteka, pa da možemo vidjeti koliko ima tih. Jeli, evo ga, 23.300 stranica ima koji su biljna apoteka. Možemo skratiti, reći hoćemo u Bosni, sajt BH2500, jel? A možemo napraviti i sljedeći, da kažemo related, related, pa domenu biomed .ba ili related biljna apoteka, pošto očigledno nije u algoritmu, vidimo da imamo 63 000 related s tim da moramo pas da koristimo apostrofe i evo nas. Znači samo deset stranica e, ulaze u ozbiljnu konkurenciju ovome. Kao biljna apoteka. Ja, da vidimo još jednom in title kad tako pogledamo puno je mnogo više. Znači related vam može odati e, u suštini dio konkurencije za koju dosad niste bili svjesni. Da vidimo dakle e, koga imamo u konkurenciji. Evo, crno-bijeli šop, plavi šop, kapljice koje život znači. Da, koje zatvora može za znači. Dobro, pitanje odgovorena. idemo dalje. Svašta vam nešto usput pojasnim, ali to je primjer e, kako bi to moglo se odraditi. Ja. Izvukli smo, tu bi meta description, dakle, kod ovih pojmova vrijedilo Pogledati i popraviti. Jer, apoteka Sarajevo, samo 1.2, dobro na desetoj poziciji, ali recimo, ja vidimo i biljna apoteka, upravo taj mental description koji smo krenuli pisati, eh, on je jako, jako eh, bitan. Kantarion, vaginalete ovo je neki top seller kod njih i očigledno i tu problema ima. Dobro, ućemo u detalje sutra, idemo sad dalje, ne možemo sve odjednom odraditi. E, bitno je znati zdravu granicu, šta napisa klijentu, šta mu objašnjavati, a šta ne. E, njega interesuje u suštini samo ono šta ja sad trebam uraditi. Gdje ti e, ali prijetno mu malo ispričaš priču, pozadnu zbog toga i koliki potencijal krije. Da on zna da mu predlažeš stvari koji će vrlo vjerojatno donijeti neku veću korist. Dobro. Mislim da veliki broj pregleda, a isto tako je backlinkova iz USA, jer naziv Biomed je nekako univerzalan. Brej pregleda, tako je backlinkova iz USA. Bio otprilike ima isto na znači na medical... Kako ovo izbjeći? Ne, nemaš ti. On je definisano je tržište, da vidim je li u srč konzoli. Tržište, to nisam ni gledao. Da vidimo. Zemlja, jest Bosna i Hercegovina neće to nema veze sa Amerikom i američkim backlinkovima neće ovo tako funkcionisati kako ti misliš nemoj o tim stvarima razmišljati drži se basicsa, ovakva pitanja nemaju nekog dubljeg smisla u tvojoj poziciji ne traži neke tamo divlje stvari konkretno se drži školski stvari jedan po jedan ideš dalje kada kucamo na Google pretraživaču sa, HT, sa S i bez S, Biomed i za svaku od ovih pretraga imao određen broj rezultata na serpu. To je slink juice je u startu podijelio na četiri dijela. Potrebna je redirekcija jedan od... Potrebna je redirekcija jedan od ovih koji najbolje odgovara sa SEO ostalim. Da li smo preskočili ovaj korak ili još ti nije stigao na red? Ajde da vidimo to. Ja sam... Evo, ću samo biomed.ba. Šta se dešava? otvorio mi je koju varijantu? HTTPS varijantu. Jel? Koliko ja vidim, ovdje nema nikakve redirekcije. Sve je dvijestotka. E, hajmo, idemo redirect checker SEO nešto šta smo kucali, onaj je će izbaciti. Evo sad sam upropastio Google. Evo ga. Je to ovaj bio neki ljepši? Ajde, evo ukucat ćemo Biomed 2, da vidimo šta kaže. Please add HTTP, evo, bez www ukucamo HTTP, šta ćemo dobriti? 301 na HTTPS, idemo na HTTPS, znači urađene 301. Znači, ovo je on definisio kao glavnu varijantu. Sad mora i www biti na, na taj 301. Čekamo. 301 na ne www varijantu i šta je sa www varijantom i HTTP. Mislim da je to sve ok, ali kad napomniješ da ja još jednom proverim, ali sve je ok. Znači sve varijante pokazuju na varijantu HTTPS bez www, non www. I to je u redu, tačno ispravno i nema tu šta korigovati. A unutar google da vidimo šta Google kaže. Sajt, evo uzet ćemo dakle ovaj glavni. Ima 340 rezultata. Dobro, da vidimo www varijanta. Nema ni jedan. Ne znam gdje si ti našo. HTTP, VV nema ni jedan rezultat i HTTP bez VV ima 30400 To je vjerovatno stara, ali vidiš dole da je, opet ja prstom pokazujem, dole lijevo na ekranu da je HTTPS verzija, da ne obraća pažnju trenutno Google. I kad otvorimo, otvorit će nam odmah HTTPS varijantu. Ili su ovo neki stari url da vidimo. Evo ovdje smo bili, hajde otvori ovo. Evo, otvorio bez redirekcije. Evo, znači nema nikakva reda. Sve je ovdje cakom pakom urađeno, ništa nismo preskočili, a to sam komentirao na samom početku da su ljudi dobro riješili. U ostalom, Screaming Frog bi našao makar jedan link koji vodi na staru ili ne www verziju ili onaj VV verziju ili http verziju koja ne radi. Tako da nis dobro provjerio u Google. Kako riješiti problem Anchor Text? Ne razumijem pitanje. Kako provjeriti koliko landing page nema metade? Kako, koliko, ako nemamo Screaming folk što ga ne bi imao kad je džaba? Da li sem to prikazuje, sam raš tu ne prikazuje, ali imaš koliko god da ćeš SEO audit tool-ova. Free SEO audit tool. Uh, semraš, ne ja čekaj kad mi ovdje kaže Semraš da ima svoje, da uđemo ovdje u Semraš. Ovdje ima, uh, ja to ne koristim, ali ima ovdje, ovdje se može domena, zakad što sam mislio za gumu glavu čuva, ovdje ukcaš i onda ti on udari uh, analizu toga svega ja to ne koristim kod njih, a zato je, recimo, zato je odličan tool ovaj Write, znači jedan od najboljih koji sam ja našao e, za e, te stvari da analizira. Ali on je toliko skup mjesečno ko Screaming Frog godišnje. Ne znam zašto bi koristio nešto drugo, a Semrush mi nema parametara koji mogu paliti gaz, bilo koji od ti ali imaš free seva Audit toolova ako hoćeš. Evo, Woo, Rank, Site Checker Pro, to sve što govorim za koje sam čuo, ti imaš dosta tih tulova koji to radi. Zašto pitaš, ako nemamo Screaming Froga, kad Screaming Frog ima džavna varijanta, dakle imaš. E, I Side Bulb imaš trial od 14 dana, dakle imaš i tu varijantu. Dakle imaš e, tool, koristi ga. Da li SEO Junior da li se ono treba da bude sposoban da uradi SEO audit svakog sajta ili se može napraviti razlika šta je za juniora, šta za seniora i Da, tačno, može se. Na primjer, ako poredimo SEO audit sajta kozmetičkog salona koji ima 20 strana i sajta agencije za nekretnine ili nekog velikog webštaja, postoji li razlika? Da, postoji, svakako. Znači ovo što sam ja sad uzeo da radim za biomed, to je u suštini e, primjer ono gdje staje junior, od prilike. Znači, neki mini shop, to je vrh za juniora. I nikakvi news portali, to, to ne dolazi u obzir za juniora. Dakle, neki mini shop je vrh za juniora, portale može da zaboravi. To tako je trebalo. Medior bi trebao sve da može izanalizira, osim ove PVA, JavaScript fazone, to je već za seniora. To je po mom mišljenju tako i teško da će neko ko se ne razumije u tehnologiju kao senior išta znat savjetovati korisno nekom i ko koristi JavaScript PVA aplikacije kao web stranicu. A što se tiče veličine, također ima, znači, ajmo reći neko ograničenje, nekih pola miliona URL-ova, to je neđe Medior. Medior da se bačka s milionima URL-ova većinom, dakle, proizvoda, ne bih savjetovao. Jer tu moraš savršeno rasporediti link juice, tu čak dolaziš do limita budžeta, o tom sam te često govorio, svaki crawler ima budžet, taj budžet ti iskoristiš i onda imaš problem. Dakle, kod velikih sajtova moraš neke stvari namjerno staviti na no indeks ili na no follow da ne bi iskoristio budžet. E, to je stvar za seniora. Dakle, otprilike, e, tako je kako si ti navela, sasvim ok. Junior je za obične sajtove i evo do nekih mali mini shop kao što je ovaj Biomet. Već pravi šop neki za računare ili za, što ti kažeš, za nekretnine ili tako nešto. Može to junior pokušat, ali sumnjam da će imati pregled. Jer tu zaista treba iskustva da vidiš. Ne radi se o znanju, ima on znanje da to odradi, ali nema iskustva da vidi neke stvari koje su za mediora očigledne. Mora malo proći. Stoga da, ima neki vrh strance koji bi trebao da može obrati. Koje sve parametre konverzije možemo uzeti u obzir osim prodaje? je o agenciji za nekretnine, eto je, koja ne prodaje ništa online. Jel to na primjer ispunjavanje formulara s podacima klijenta, ali može biti click to call s mobilne verzije? E, može oba dvoje. tako je. S tim da ovo što ti zoveš, to se zove lead generation, znači proslijeduješ leadove. Morate čuti tu riječ, lead se piše L-E-A-D i lead znači, sve što popunjavaš takli, taj formular, a click to call također s tim što click to call možeš manipulsati, a i formulare možeš manipulsati. Na kraju krajeva pravi, pravo sve mjerenjem bi bilo sljedeće. Da staviš formular i koliko znači, je bilo stvarnih konverzija nakon ispunjavanja formulara, to bi ti prava bila pravo mjerilo, jer mog ti ja poslati bodak koji će te svaki dan ispuniti po 50 puta formular s nekim podacima od kojih kad nazoveš broj telefona niko se ne javlja. Dakle, to nije pravi pokazatelj. Pravi KPI bi bio zaista broj realiziranih, recimo, prodaja ili najmova preko portala ukoliko se popnula forma to kako ćeš korisnika natjera da uradi, to zavisi od tebe. Jel, kažeš, ako želiš da poboljšaš svoj account da dobiješ neki popust i to, svaki put nam javi eh, da li je taj kontakt eh, vrijedio ili ne, da li je došlo do realizacije poslovnih odnosa, a što se tiče click to call varijante i ona je dobra, s tim da uvedeš broj telefona koji stoji samo na web stranci, dakle jedan broj telefona općento koristiš u print, na vizitkama i tako dalje. Ok. Drugi broj telefona koristiš za Google AdWords. Treći broj telefona uh, za, na strancu za SEO. Dakle, ukoliko broj telefona u Google uh, uh, AdWordsu je onaj broj koji se može kliknuti u AdWordsu. Uh, I onda možeš to uraditi. Na stranici staviš drugi broj da znaš da taj broj zove zato što je našao putem stranice, i onda um, možeš pratiti da li je došlo do realizacije ili ne. Da vodiš to negdje u backendu Jako ti je to bitno. A na kraj krajeva možeš vidjeti gdje je kliknut taj call to action. Dakle, call taj na mobilnoj verziji i na desktopu isto je. E, možeš pratiti koja je to stranca i ona znaš i koji je keyword. Tako da to ti je savjet za to. Šta ako mi izađemo klijentu u susret, napišemo 10, 15, 20, stranica SEO audita, sad ću ovdje stati, prije što čitam dalje pitanje, ne znam šta piše, vidite da gledam kameru, a ne u pitanje. Dakle, nebitno je SEO audit, može biti pola stranci. Da kažeš sve je savršeno, samo bi ga novi indeks ti je svugdje stavljen. Jel' SEO audit može biti 20 stranica kada ima milion problema ili puno sitnijih problema, a ne puno velikih problema. To se zavisi od vas. Kvalitet SEO audita ne zavisi od broju stranica. Ne zavisi apsolutno. Ili to može ko reći. Dakle, možda ja uspjevam kraće naći rješenje na neko drugo ili obrnuto. Ajde da pročitam pitanje. Šta ako mi izađemo klijentu u susret, napišemo 20 stranica SEO audita, onda klijent nađe nekog drugog ko će uraditi to što je napisano za manje pare kako i koliko se naplaćuje pisanje SEO audita. Dobro. Konkretan odgovor ćeš dobiti e, kad završim ovo sve. Biće dakle oni koji polože, moće se prijaviti na portal da dobivaju poslove, samo SEO audit poslove. E, I na tom portalu će biti definisane cijene. SEO audit jednog juniora toliko, SEO audit mediora, SEO audit seniora. I koji je rok dostave i kolika može stranca da bude da bi mogao se raditi. Ne može neko prijaviti neki ogromni portal tipa B92 da mu radi junior, jel? Ja, ne može, neće moći, morat će označiti koliko ima stranica. I, dakle, cijenu ćemo ta definisati, zavisi, dakle, kolika je stranica, jel, od toga također, Zavis, na kojem stinu vovu wow, od toga zavisi, zato ne mogu sad ovako plat reći, a kako da to neko drugi implementira. Pazi, znači, u cijeni SEO audita, kao što piše, Ajmo se vratiti, znači, uvijek vam to vam dajem na put od mene kao savjet, dakle, u cijenu izrade SEO plana ulazi i provjera nakon implementacije, najviše dva puta, nakon toga obračunavat će se po dodatnim satima po cijeni od 30 eura. Dakle, ti njemu za tu cijenu koju straže, ajmo reći 800 eura su radio SEO audit kao junior, i u to ulazi i jedno dan ga vremena da ti kasnije iskomuniciraš, Napiše da napišeš tikete, da provjeriš tikete i tako dalje. To ulazi u cijenu. Zato zašto bi neko, neko, nekoga drugog našao ko će to uraditi? Uradit svakako nećeš ti. Radi agencija i nemoj se petljati u rad. Znači, klijent ima svog programera, svoju agenciju koja radi na stranici ti kao SEO ne trebaš da praviš te ispravke. To nije ispravno. Znači, zato postoji SEO agencija i web development agencija. Nice web development agencije trebaju petljati u SEO, mogu pokušati, kao što vidite, more agencija ima koje nude SEO, imaju možda dva klijenta i nemaju pojma u suštini koliko to ima SEO posla. Isto obrnuto, SEO agencija koja nudi web development, što će vam ona raditi u strancu, kad je njima tu usput. S time u početku je greška nuditi taj dio. Ti nudiš samo dio da napišeš tikete i provjeriš da li je dobro urađeno. Ako nije dobro urađeno, džaba je još u tome da ti napišeš ovo još niste napravili i još jednom pregledaš. Nakon toga, ako opet nije u redu, trebaju plaćati dalje. Koliko one žele da reko drugi to radi i vodi to, to je njihovo. Dakle, SEO Audit je ulaz u firmu, gdje ti njima pokažeš da znaš rad s njihovim programirima, da se konkretne mjere i bit će konkretan rezultat. Nakon SEO audita, kad sad ovo Biomed sve implementira, oni će i tekako imati koristi od toga i na njima je sada da li žele sa mnom sarađivati ili ne. U ovom slučaju ja njima uopšte ne nudim suradnju, nego radim to uživo, ali vi ćete nuditi. Dakle, SEO audit uradite i klijent se onda odlučuje da li će s vama raditi ili ne nakon implementacije. Nakon implementacije se potpisuje ugovor na najmanji godinu dana, preporučilo dvije godine, gdje je fiksno definisano koliko novca kupuje koliko vašeg vremena. Dakle, tipa za 400 eura kupuje e, jedan dan, u prevodu imamo 4 sedmice u mjesecu, vi svaki ti 8 sati, 2 sata sedmično ćete raditi na projektu od klijenta tog i tog, provjeravati šta radi, komunicirati sa njima, pisati e-mailove, voditi razgovore, diskutovati s programerima, sve to ulazi u ti dva sata rada u kojem vi radite kao neki mini projekt menedžer iz SEO perspektive. I to se dakle dogovori na godinu ili dvije. Ukoliko to klijent ne želi, moja preporuka nemojte uzmati tog klijenta, ni pod razno, e, i u SEO audit se praća avansno, obavezno, vi predate se u audit, da će on nakon toga vas odbaciti ili ne, to je njegova stvar, vaše je da lijepo pripremite sve da uradite i nakon toga kad se implementacija završi, ukoliko ste bili e, korektni i fair i implementirano kako je treba, rezultat će biti očigledan i onda klijenta možeš pitati da li želiš da nastavimo saradnju, jer ovdje ima još potencijala, ovo su samo bile grube mjere, sad imamo fine tuning na kojem možemo raditi. On kaže da ili ne i ti nastavljaš. Dakle, to je okvirno. To, a ne znam zašto na Balkanu se uvijek boje da će neko nekom nešto oteti. Ja vam, evo, lično kažem, nikad meni u životu niko nije oteo ni jedan od SEO poslova. Zašto bi neko angažovao nekoga ko mora tek pročitati šta sam ja napisao. Mislim, nema nekog, neke koristi. A ako cinkari klijent, onaj škrtari klijent, taj klijent zaobiđi tog klijenta ne trebate tu u životu vi kao seo junior ćete imati nevjerojatnu privilegiju čak da e, pitate te stvari e, šta znači pitate te stvari da birate klijente e, to je jednostavno tako činjenica a eto kad napravimo taj portal moće se svako od vas koji je položio prijaviti na taj portal mi ćemo vam udijeliti seo audite koji pristižu tu koliko klijent se odluči da to radi neko od vas. Dakle, bit će mjesto centralno na koje će se moći prijaviti svi oni koji žele se audit platiti unaprijed i vi onda možete dobiti, naravno, posao. Na landing page pod imenom šećer je u above the fold prikazan breadcrumb koji nije linkan, već samo stoji kao običan tekst. Da li to promijeniti, linkovati breadcrumb ili ostaviti kao da sada pod imenom šećer? A, pa što nisi stavio URL živ izdravio gdje sa šećer? Vjerojatno je to vode. Šećer, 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 šećer. Evo ga, šećer. Breadcrumb koji nije linkan. Jest linkan breadcrumb. Postavljate mi pitanja uh, koja ne odgovaraju stvarnosti. Breadcrumb je linkan i breadcrumb jedina korist od njega jako je linkan uh, i za juzera kao i u vidu snipeta. Dakle, nis dobro provjerio. Ajmo dalje. Šta napraviti kada nam search konzola pokazuje jedno, semraž drugo, a pretraga nešto treće? Uvijek slušati search konzolu. Uvijek. Uvijek. Ona ima uvijek pravo. Da li je jednako lako ili teško rati audit za web sajtu koji su rađeni u različitim programima? Ne razumijem pitanje. E, vjerovatno misliš na CMS-ove. Da li ima veze koji je CMS? I ovo ovaj ono nema veze. Apsolutno nema veze. SEO audit je uvijek isti i ti ne moraš poznavati Jel to WordPress, Shopware i tako dalje. Ako je recimo WordPress stranica naj, najčešće, ti kao SEO stručnjak ne moraš poznavati WordPress, ti napišeš šta treba urad i oni koji su radili taj WordPress, nego oni snalaze se i to napravi. Ti sam provjeri što si napravili, ako nisu, vratiš im tiket i on ponovo mora raditi. Sve dok ne napravi. Ti apsolutno ne moraš razumjeti kako to iza funkcioniše, pogotovo kao junior. Znači, ako te pita koji će koristiti plugin, reći, ne znam, nemam ne pojma, snađite se, vi ste pravili sajt, nisam ja. Naravno, ne tako arogantno, nego fino kažeš, ono, ja nisam se sustretao s tim, apsolutno ne znam, bitno je da to, kako ćete vi to izvesti, Prr. ja. E, junior ne može odgovarati na neka pitanja, tipa možemo li mi to putem javascripta ubaciti ovo ono. Ti njima kažeš, na kraju kad ja idem tamo na view source code, Hoć da imam 1H1, trenutno recimo imaju pet, kao u ovom primjeru. Ja hoćeš da imam jedan kako ćete vi to napraviti, ne interesujem. Mogu li ja ovim ili onim to raditi? Ako će u source kodu na kraju biti H1 na toj poziciji glasi kako sam ja napisao u tiketu, možeš. Ako neće biti u source kodu, ne može. Vrlo jednostavno onaj i tako se krijete iza svog suštine neznanja, ali nije potrebno, kao SEO nije potrebno, ne može od vas očekivati da vi to znate kako se treba napraviti. Bitno je da vi znate šta treba napraviti. Kasnije s vremenom, recimo od mene, naravno da moraju to očekivati. Mene pitaju tačno konkretno, nekada se zna desiti da ja uđem tamo u kod i nađem gdje je greška ili kopam po server arhitekturi to. Ali vi niste na tom nivou i vama to nije potrebno. Dakle, za juniora Apsolutno nepotrebno. Što više znaš to bolje, ali nije potrebno. Dakle, lijepo je kad ti znaš klijentu reći, razumiješ se tipa u Magento i znaš kako se zove plugin koji treba instalirati da riješi njima problem multiple H jedinica ili tako nešto. To je tako. E, ja ne znam zašto nema tier 0 pitanja, da nije Damir nešto pobrko. Ili su ovo tier 0, tier 1 pitanja, ovo tier 0. Dobro, kako god. E, bilo je raznih pitanja, bilo, odlična su pitanja uglavnom, osim onih koji ne provjere šta pitaju, ali o tom potom nije meni mrsko to pogledati. E, to bi bilo to za danas. E, sutra ćemo se družiti i pokušat ćemo, pošto sutra završavamo na vrijeme, nećemo sutra moći produžiti, već sam je naveo razlog zašto, e, ako sutra stignemo, stignemo, nećemo nigdje crkletiti, E, nego ćemo onda samo nastaviti sutra dan, sve dok ne završimo, jer po našem ovom planu, kojeg sad ja ne želim ni otvarat, mi smo mislili sutra završit, pa pitanje i odgovore preko sutra, ako ne završimo sutra, nastavit ćemo preko sutra. Nije nikakav problem, samo polako i da sve zajedno bude vama što jasnije. Naravno da ide anketica, dragi moji, i naravno da će biti opet parti večeras, a... I sada krećemo na tu anketicu. Ali prije anketice, pošto sam se ovliko navio i ovliko vam stvari rekao, e, ja se nadam opet da ovu čašu gore desno e, da ćemo je napuniti e, u nekom drugom opet streamu i da ćete vi subskribati se i donirati na Paypal da pokažete koliko to cijenite. Ja upravo sam sinoć krenuo praviti plan šta ćemo u budućnosti raditi i moram iznaći način kako da to uh, bude vrijednonosno. Do sada sam i više nego zadovoljan onaj vašim uh, odzivom, uh, vašom zahvalnošću i još jednom javnost hvala svima koji su na bilo koji način doprinijeli. Neko mi je snimio čak neki video u kojem kako mogu ispraviti engleski jezik. Hvala na tome. Na bilo koji način, znači ne gledamo to samo novčano, jedan share nekad više znači. Svak nek uradi onoliko koliko on smatra da je dobro. A mi smo više nego zadovoljni s onim što ste vi uradili. A još bi nam bilo draže dakle, da uradite oni koji još nisu. Registrujete se na Twitch pa uradite follow, to je potpuno besplatno da se uključite sa nama na čat, da se družite, da se upoznate, da uđete u besplatnu Facebook grupu. Onda ako možete da subscribe-ate što veći level, nama veći podstrijek. Ko gleda na youtube nek donira na PayPal. I još jednom napomena, ko želi da mu uradimo SEO audit kao za ispit, dakle da neko od studenta dobije sajt za ispit potpuno besplatno, neka pošalje e-mail na seovecernjaskola.gmail.com i tamo ćemo pisati, zapisivati sve SEO audite u jednu tabelu i random podijeliti vama koji prođete prijemni ispit da radite SEO audit za to. A vi trebate, dakle, donirati nešto na PayPal da ne bude to ono skroz nezahvalno jer imate neku korist od toga i da malo razdvojimo, dakle, uh, one koji zaista cijene je to što se radi od onih koji, kako mi kažemo, džeba hljabaroši. Ako neko misli da ima sajt koji je odličan za SEO audit, a nema lovu, nek napiše slobodno nemam lovu, voli bi stvarno da imam audit za ovaj sajt, a stoji iza toga da je taj sajt kvalitetan, da vrijedi SEO audita, javite se slobodno i to će proći. Znači, dakle, neće ništa na ovome, na ovećernoj školi neće zapeti na parama, ništa, apsolutno. Samo budite iskreni i bilo je perioda u mom životu kada nisam ja, da ne idem u detalje, dakle nisam uvijek bio toliko uspješan i, i imao toliko stvari u frižderu kao sada, tako da svaku poziciju ljudsku razumijem, samo budimo iskreni, komuniciramo. S druge strane, ja ako sam alergičan na nezahvalne ljude, ne u smislu novčano, nego inače, sreća, tokom ove večernje škole nisam sreo uživo, Dakle, nigdje na Facebooku i tako dalje sreo sam dva, tri hejtera, što je odlično. To je vrlo mali broj hejtera na uh, buku koliko smo digli oko ovoga. Dobro, uh, mix kasnije ide uh, Nezirov, novi mix, u kome treba muzike za filmova, za pozorišnih prestava, za audio knjiga, da bilo šta muziku nek se javi neziru to je njegov posao svu muziku koju čujete je on komponovao znači nije ukrao pa sasjekao nego komponovao muziku za ovo sve što vidite i hvala našem najdražem botu damiru što ovako lijepo moderira što se druži sa nama što nas nasmijava počesto ne uvijek i e, to je to idemo sad na anketicu e, e, facebook grupu smo već spomenuli Idemo sada na anket. Anketica je danas malo poduža. Sad ja ne znam da li će se ona odmah prikazati. Stoga malo se strpite ako ne bude baš sve svi odgovori odmah vidljivi. Da vidimo. Evo svi odgovori su vidljivi, ali nije vidljivo pitanje. Pa ću vam ja pročitati pitanje. Pitanje glasi koje je od obrađenih tema ti je najnejasnija. Znači izaberite jednu temu koja vam nakon, naravno uzmaću obzir da ste pogledali taj čas, da vam nije jasna. Znači, gdje bi volili malo više da još vremena o tome popričamo i tako da nije vam razumljivo. Samo jednu stvar možete zabrati, stoga toga pročitajte dobro, dakle, koju tem, koja tema vam nije jasna, pa ću vjerojatno ako bude nešto vratit se na to. Dakle, da vidimo, da taj dio još objasnimo, jedno, možda na kraju časova, nebitno, ali da vidimo šta nije jasno. Ovdje ću sačekat veliki broj glasova, tako dok vi to glasate, ja ću opet svoju alergiju da riješim, pa da komentarišem vaše rezultate. Moment, I'll be back. Dobro, evo me nazad, a Haris je došao s curom do mene, tako da ako Harsa vidi tamo da hoda, vidite prvog se učenika uživo. Da vidimo, dakle, e, sada koje su teme, upadaju u oči. Redirekcije, kanonika. Ok, slažem se da kanonikal se moglo bolje pojasniti. E, sljedeće na listi je hreflang tag. Ljudi, zar je moguće da hreflang tag... E, još niste shvatili, a pet puta sam se zavraćao. Moguće da nisam dobro pojasnio, moguće, tako da, ali sumnjam. Tako da taj reflang tak, to mi je klimalo, klimalo. Više mislim da je do vas nego do mene, ali uzet ću u obzir. HT Access i robot, dobro. Interne link juice, jasno da vam to nije jasno, to je sasvim ok. E, pokušat ćemo onda još jednom objasniti taj dio. E, upravo na pauzi mi je naupao neki primjer e, kako vam to mogu objasniti. Kategorije, podkategorije, proizvodi nisu jasne. Pff. Ne znam šta tu ne može biti jasno u redu i link building nije jasan, to neću objašnjavati. Ok, dakle, pamtim kanonika ali redirekcije, pamtim interni link juice kao dvije teme, pa ćemo ponovo pitat otprilike Šta od toga nedostaje. Dobro ljudi moji, ovdje bi se isključilo sa YouTube. -om. Hvala YouTube i molim vas subscribe ako niste.